Dijela apostolska. Proslov. Prvo poglavlje. Prvu sam knjigu Teofile sastavio o svemu što je Isus činio i učio, do dana kad je uznesen, pošto je dao upute apostolima koje je izabrao po duhu svetome. Njima je poslije svoje muke mnogim dokazima pokazao da je živ, četrdesetim se dana ukazivao i govorio o kraljevstvu Božjem. I dok je jednom s njima blagovao, zapovjedi im da ne napuštaju Jeruzalema, nego neka čekaju obećanje očevo koje čuste od mene. Ivan je krstio vodom, a vi ćete naskoro nakon ovih dana biti kršteni duhom svetim. Uzašašće Na to ga sabrani upitaše Gospodine, hoćeš li u ovo vrijeme Izraelu opet uspostaviti kraljevstvo? On im odgovori nije vaše znati vremena i izgode koje je otac podredio svojoj vlasti, nego primit ćete snagu duha svetoga koji će sići na vas i bit ćete mi svjedoci u Jeruzalemu, po svoj Judeji i Samariji i sve do kraja zemlje. Kada to reče, bi uzdignut njima na očigled i oblak ga ote njihovim očima. I dok su netremice gledali kako on odlazi na nebo, gle, dva čovjeka stadoše kraj njih u bijeloj odjeći i rekoše im Galilejci, što stojite i gledate u nebo? Ovaj Isus, koji je od vas uznesen na nebo, isto će tako doći kao što ste vidjeli da odlazi na nebo. Crkva u Jeruzalemu Apostolski zbor Onda se vratiše u Jeruzalem s brda zvanog Maslinsko, koje je blizu Jeruzalema, udaljeno jedan subotni hod. I pošto uđu u grad, uspnu se u gornju sobu gdje su boravili. Petar i Ivan, i Jakov i Andrija, Filip i Toma, Bartolomej i Matej, Jakov Alfejev i Šimun Revnitelj i Juda Jakovljev, svi oni bijahu jednodušno postojani u molitvi sa ženama i Marijom, majkom Isusovom i braćom njegovom. Izbor Matije U one dane ustade Petar među braćom, a sakupljenog naroda oko 120 duša i reče Braćo, Trebalo je da se ispuni pismo što ga na usta Davidova proreče duh sveti o judi koji bijaše vođa oni što uhvatiše Isusa. A juda se ubrajao među nas i imao udio u ovoj službi. One to steče predio cijenom nepravednosti, pa se stropošta, raspuče po sredini i razli mu se sva utroba. I svim je Jeruzalemcima znano da se onaj predio njihovim jezikom zove Akeldama, to jest predio smrti. Pisano je doista u knjizi psalama, njegova kuća nek opusti, nek ne bude stanovnika u njoj. Njegovo nagledništvo nek dobije drugi. Jedan dakle od ovih ljudi što bi jahu s nama za sve vrijeme što je među nama živio gospodin Isus, počevši od krštenja Ivanova, pa sve do dana kad bi uzet od nas, treba da bude svjedokom njegova uskrsnuća. I postaviše dvojicu. Josipa, koji se zvao Barsaba, a prozvao se Just, i Matiju. Onda se pomoliše. Ti, gospodine, poznavaoče svih srdaca, pokaži koga si od ove dvojice izabrao da primi mjesto ove apostolske službe koje se iznevjeri juda da ode na svoje mjesto. Onda baciše kocke i kocka pade na Matiju. Tako bi pribrojen jedan istorici apostola. Dijela apostolska, drugo poglavlje. Pedesetnica, prvi duhovi. Kad je napokon došao dan pedesetnice, svi su bili zajedno na istome mjestu. I eto iznenada šuma s neba, kao kad se digne silan vjetar. Ispuni svu kuću u kojoj su bili. I pokažu im se kao neki ognjeni razdjeljeni jezici, te siđe si po na svakoga od njih. Svi se napuniše duha svetoga i počeše govoriti drugim jezicima, kako im već duh davaše zboriti. A u Jeruzalemu su boravili židovi, ljudi pobožni i svakog naroda pod nebom. Pa kad nasta ona huka, strča se mnoštvo ih smete, jer ih je svatko čuo govoriti svojim jezikom. Svi su bili izvan sebe i divili se govoreći, gle, nisu li svi ovi što govore Galilejci? Pa kako to da ih svatko od nas čuje na svojem materinskom jeziku? Parti, Međani, Elamljani, žitelji Mezopotamije, Judeje i Kapadocije, Ponta i Azije. Frigije i Pamfilije, Egipta i krajeva Libijskih oko Cirene, pridošli Cerimljani, židovi i sljedbenici, krećani i Arapi, svih mi čujemo gdje našim jezicima razglašuju veličanstvena dijela Božja. Svi su izvan sebe zbunjeno jedan drugoga pitali što bi to moglo biti. Drugi su pak, podrugujući se govorili, slatkog su se vina napili. Petrov govor A Petar, zajedno s jedan ustade, podiže glas i prozbori. Židovi, svi što boravite u Jeruzalemu, ovo znajte i riječi mi poslušajte. Nisu ovi pijani, kako vi mislite, ta istom je treća ura dana, nego to je ono što je rečeno po proroku Joelu. U posljednje dane, govori Bog, izliću duha svoga na svako tijelo i proricat će vaši sinovi i kćeri, vaši će mladići gledati viđenja, a starci vaši sne sanjati. Čak ću i na sluge i sluškinje svoje izliti duha svojeg u dane one i proricaće. Pokazat ću čudesa na nebu gore i znamenja na zemlji dolje, krv i oganj i stupove dima. Sunce će se prometnut u tminu, a mjesec u krv prije nego svane dan gospodnji veliki slavan. I tko god prizove ime gospodnje, bit će spašen. Izraelci, čujte ove riječi. Isusa Nazarečanina, čovjeka kojega Bog pred vama potvrdi silnim djelima, čudesima i znamenjima, koja, kao što znate, po njemu učini među vama, njega, predana po odlučenu naumu i promislu Božjem, po rukama razapeste i pogubiste. Ali Bog ga uskrisi, oslobodivši ga grozote smrti, jer ne bijaše moguće da ona njime ovlada. David doista zanj kaže, gospodin mi je svakda pred očima, jer mi je zdesna da ne posrnem. Stog mi se raduje srce i kliče jezik, pa i tijelo mi spokojno počiva. Jer mi nećeš ostaviti dušu u podzemlju, ni dati da pravednik tvoj truleži ugleda. Pokazat ćeš mi stazu života, ispuniti me radošću lica svoga. Braćo, dopustite da vam otvoreno kažem, praotac je David umro, pokopan je i mu među nama groba sve do današnjeg dana. Ali, kako je bio prorok i znao da mu se zakletvom zakle Bog, plod utrobe njegove posaditi na prijestolje njegovo, unaprijed je vidio i navijestio uskrsnuće Kristovo. Nije ostavljen u podzemlju, niti mu tijelo truleži ugleda. Toga Isusa uskrisi Bog. Svi smo mi tome svjedoci. Desnicom, dakle Božjom uzvišen, primio je od oca obećanje, duha svetoga, i izlio ga kako i sami gledate i slušate. Ta David nije bio uznesen na nebesa a veli, reče Gospodin Gospodinu mojemu, sjedim iz desna, dok ne položim neprijatelje Tvoje za podnožje nogama Tvojim. Pouzdano dakle, neka znade sav dom Izraelu da je toga Isusa, kojega vira zapeste, Bog učinio i Gospodinom i Kristom. Prva obraćanja Kad su to čuli, duboko potreseni rekoše Petru i drugim apostolima, što nam je činiti braćo petar će im obratite se i svatko od vas neka se krsti u ime isusa krista da vam se oproste grijesi i primit ćete dar duha svetoga da za vas je ovo obećanje i za djecu vašu i za sve one izdaleka koje pozove gospodin bog naš i mnogim je drugim riječima još svjedočio i hrabrio ih spasite se od naraštaja ovog opakog i oni prigrliše riječ njegovu i krstiše se te im se u onaj dan pridruži oko 3000 duša prva kršćanska zajednica bijahu postojani u nauku apostolskom u zajedništvu lomljenju kruha i molitvama strahopoštovanje obuzimaše svaku dušu apostoli su činili mnoga čudesa i znamenja svi koji prigrliše vjeru bijahu združeni i sve im bjaše zajedničko sva bi imanja i dobra prodali porazdijelili svima kako bi tko trebao. Svaki bi dan jednodušno i postojano hrlili u hran, u kućama bi lomili kruh, te u radosti i prostodušnosti srca zajednički uzimali hranu hvalići Boga i uživajući naklonost svega naroda. Gospodin je pak Danomice zajednici pridruživao spasenike. Dijela apostolska. Treće poglavlje. Ozdravljenje Hromoga. Petar i Ivan uzlazili su u hram na devetu molitvenu uru. Upravo su donosili nekog čovjeka, hroma od majčine utrobe. Njega bi svaki dan postavljali kod hramskih vrata zvanih divna, da prosi milostinju od onih koji ulaze u hram. On ugleda Petra i Ivana upravo kad zakoračiše u hram te zamoli milostinju. Petar ga zajedno s Ivanom prodorno pogleda i reče, pogledaj u nas. Dok ih je molečivo motrio, očekujući od njih nešto dobiti, reče mu Petar, srebra i zlata nema u mene, ali što imam, to ti dajem. U ime Isusa Krista na hodaj. I uhvativši ga za desnu ruku pridiže ga. Umah mu omoćaše noge i gležnjevi pa skoči, uspravi se. Stane hodati te uđe s njima u hram hodajući, poskakujući i hvaleći Boga. Sav ga narod vidje kako hoda i hvali Boga. Razabraše da je to on, onaj koji je na divnim bratima hrama prosio milostinju i ostadoše zapanjeni i izvan sebe zbog onoga što se s njim dogodilo. Petrova besjeda Kako se pak on držao Petra Ivana, sav se narod zapanjen strča k njima u trijem zvani Solomonov. Kad to vidje Petar, obrati se narodu. Izraelci, što se ovom čudite? Ili što nas gledate kao da smo svojom snagom ili pobožnošću postigli da ovaj prohoda? Bog Abrahamov, Izakov i Jakovljev, Bog otaca naših proslavi slugu svoga, Isusa, kojega vi predadoste i kojega se odrekoste pred Pilatom, kad već bi Jaše odlučio pustiti ga. Vi se odrekoste sveca i pravednika, a izmoli ste da vam se daruje ubojica. Začetnika života ubiste, ali Bog ga uskrisi od mrtvih, čemu smo mi svjedoci. I povjeri u njegovo ime, to je ime dalo snagu ovomu kojega gledate i poznate. Vjera u njega vratila je ovomu potpuno zdravlje na očigled vas sviju. I sada, braćo, znam da ste ono uradili iz neznanja kao i glavari vaši, ali Bog tako ispuni što unaprijed navijesti po ustima svih proroka, da će njegov pomazanik trpjeti. Pokajte se dakle i obratite da se izbrišu grijesi vaši, pa od gospodina dođu vremena rasklade, te on pošalje vama unaprijed namjenjenog pomazanika, Isusa. Njega treba da nebo pridrži do vremena uspostave svega što obeća Bog na usta svetih proroka svojih odvijeka. Moj si je tako reče. Proroka poput mene od vaše braće podignut će vam gospodin Bog vaš. Njega slušajte u svemu što vam god reče. I svaka duša koja ne posluša toga proroka, neka se iskorjeni iz naroda. I svi proroci koji su od Samuela dalje govorili, također su navjestili ove dane. Vi ste sinovi proroka i saveza koji sklopi Bog s ocima vašim, govoreći Abrahamu, potomstvom će se tvojim blagoslivljati sva plemena zemlje. Vama najprije podiže Bog slugu svoga i poslaga blagoslivljati vas, da se svatko obrati od opačina svojih. Dijela apostolska Četvrto poglavlje Petar i Ivan pred vijećem Dok su oni još govorili narodu, priđu im svećenici hramski zapovjedniki Saduceji, Ozlovoljeni što uče narodi na vješćuju u Isusu uskrsnuću od mrtvih, pograbe ih i bace u tamnicu do sutra, jer već bijaše večer. Ipak mnogi od onih koji su čuli riječ povjerovaše, te broj vjernika poraste nekako do pet tisuća. Sutradan se sastadoše u Jeruzalemu glavari, starješine i pismoznanci, i veliki svećenik Ana, i Kajfa, i Ivan, i Aleksandar, i svi od roda velikosvećeničkoga. Izvedoše apostole, preda se pa ih stadoše ispitivati, kojom snagom ili po kojem imenu vi to učiniste. Onda Petar pun duha svetoga reče, glavari narodni starješine, zar mi danas odgovaramo zbog dobra dijela učinjena bolesnu čovjeku? Po kome je ovaj spašen? Neka bude znano svima vama i svemu narodu Izraelovu, po imenu Isusa Krista Nazarečanina, kojega ste vi raspeli, a kojega Bog uskrisi od mrtvih po njemu ovaj stoji pred vama zdrav. On je onaj kamen koji vi graditelji odbaciste, ali koji postade kamen zaglavni i nema ni u kome drugom spasenja. Nema u istinu pod nebom drugoga imena dana ljudima po kojemu se možemo spasiti. Kad vidješe neustrašivost Petrovu i Ivanovu, a znajući da su to ljudi nepismeni neuki, bijahu u čudu. Znali su ih da bijahu s Isusom ali videći gdje s njima stoji izlječeni čovjek, nisu mogli ništa protusloviti. Stoga zapovjediše da izađu iz vječnice, pa stadoše raspravljati. Što ćemo s tim ljudima? Da učinili su očit znak, poznat svim jeruzalemcima, ne možemo ga zanijekati, ali da se još više ne razglasi u narod, zaprijetimo im da nikom živom o tom imenu više ne govore pozvaše ih i zapovjediše im da pod nipošto ne zbore niti naučavaju u ime Isusovo. Ali im Petar i Ivan odgovoriše, sudite je li pred Bogom pravo slušati radije vas nego Boga. Mi doista ne možemo ne govoriti što vidje smo i čusmo. Ali oni, ne našavši kako da ih kazne, opet im zaprijete pa ih otpuste poradi naroda, jer su svi slavili Boga zbog onoga što se dogodilo. Jer čovjeku na kom se dogodi čudo ozdravljenja, bijaše više od 40 godina. Molitva u progonstvu Otpušteni odoše svojima i javiše što im rekoše veliki svećenice i starješine. Kad su oni to čuli, jednodušno podigoše glas k Bogu i rekoše Gospodine, ti si stvorio nebo i zemlju, i more, i sve što je u njima. Ti si na usta oca našega, sluge svoga Davida po duhu svetom rekao Zašto se bune narodi, zašto puci ludosti snuju. Ustaju kraljevi zemaljski, knezovi se rote protiv gospodina i protiv pomazanika njegova. Rote se u istinu u ovome gradu na svetog slugu Tvoga Isusa kog pomaza. Rote se herodi Poncije Pilat zajedno s narodima i pucima izraelskim da učine što Tvoja ruka i Tvoja volja predodredi da se zbude. I evo sada, gospodine, promotri prijetnje njihove i daj slugama svojim sa svom smjelošću navišćivati riječ tvoju. Pruži ruku svoju da bude ozdravljenja, znamenja i čudesa po imenu svetog sluge tvoga Isusa. I pošto se pomoliše, potrese se mjesto gdje bi bijahu sabrani i svi se napuniše duha svetoga te stanu navješćivati riječ Božju smjelo. Prvotna kršćanska zajednica U mnoštva onih što prigrliše vjeru bijaše jedno srce i jedna duša. I nijedan od njih nije svojim zvao ništa od onoga što je imao, nego im sve bijaše zajedničko. Apostoli pak velikom silom davahu svjedočanstvo o uskrsnuću gospodina Isusa i svi uživahu veliku naklonost. Doista, nitko među njima nije oskudjevao, jer koji bi god posjedovali zemljišta ili kuće, prodavali bi ih i utržak donosili i stavljali pred noge apostolima. A dijelilo se svakomu koliko je trebalo. Barnabina plemenitost. A Josip, od apostola prozvan Barnaba, što znači sin utjehe, levit, rodom Cipranin, posjedovaše jednu njivu. Prodaje, pa donese novac i postavi pred noge apostolima. Dijela apostolska. Peto poglavlje. Ananija i Safira. Neki pak čovjek po imenu Ananija zajedno sa svojom ženom Safirom proda imanje pa u dogovoru sa ženom odvoji nešto od utrška a samo jedan dio donese i postavi pred noge apostolima peter mu reče ananija zašto ti sotona ispuni srce te si slagao duhu svetom i odvojio od utrška imanja da je ostalo neprodano ne bi li tvoje ostalo i jednoć prodano nije li u tvojoj vlasti zašto si se na takvo što odlučio nisi slagao ljudima nego bogu kako ananija čute riječi sruši se i izdahnu. A silan strah spopade sve koji su to čuli. Na to ustanu mladići, poviju ga, iznesu i pokopaju. Nakon otprilike tri sata uđe njegova žena ne znajući što se dogodilo. Petar joj reče, reci mi, jeste li za toliko dali imanje? Ona odgovori, da, za toliko. A Petar će joj, što vam bi da se složiste iskušati duha gospodnjega? Eto, na vratima nogu onih koji ti pokopaše muža. I tebe će iznijeti. Ona se umak sruši do njegovih nogu i izdahnu. Oni mladići uđu, nađu je mrtvu, iznesu je i pokopaju uz muža. I silan strah spopade cijelu crkvu i sve koji su to čuli. Apostoli čudotvorci Po rukama se apostolskim događala mnoga znamenja i čudesa u narodu. Svi su se jednodušno okupljali u trijemu Salomonovu, nitko se drugi nije usuđivao pridružiti im se, ali ih je narod veličao. I sve se više povećavalo mnoštvo muževa i žena što vjerovahu gospodinu, tako da su na trgove iznosili bolesnike i postavljali ih na ležaljkama i posteljama, ne bili kad Petar bude prolazio, bar sjena njegova osjenila kojega od njih. A slijegalo bi se i mnoštvo iz gradova oko Jeruzalema donosili bi bolesnike i opsjednute od nečistih duhova i svi bi ozdravljali. Apostoli progonjeni Onda se podiže veliki svećenik i sve njegove pristaše, sljedba saducejska. Puni zavisti, pohvataju apostole i strpaju ih u javnu tamnicu. Ali, anđeo gospodnji noću otvori vrata tamnice, izvede ih i reče. Pođite i postojano u hramu navješćujte narodu sve riječi života ovoga poslušni, u praskozor je sušli su u hram, te naučavali. Apostoli pred vijećem U to stiže veliki svećenik i njegove pristaše, sazovu vijeće i sve starješinstvo sinova Izraelovih, pa pošalju u zatvor da ih dovedu. Kad stražari stigoše onamo, ne nađoše ih u tamnici, pa se vrate i jave, Zatvor smo našli sa svom pomljom zatvoreni čuvare na straži pred vratima, ali kad smo otvorili, nikoga unutra ne nađo smo. Kad su hramski zapovjednik i veliki svećenici čuli te riječi, u nedoumici su se pitali što bi to moglo biti. Na to netko pristigne i dojavi im, eno ljudi koje baciste u tamnicu, u hramu stoje i uče narod. Tada zapovjednik sa stražarima ode te ih dovede, ne na silu, jer se bojahu da ih narod ne kamenuje. Dovedoše ih i privedoše pred vijeće. Veliki ih svećenik zapita nismo li vam strogo zabranili učiti u to ime? A vi ste eto napunili Jeruzalem svojim naukom i hoćete na nas nauči krv toga čovjeka. Petar i apostoli odvrate. Treba se većma pokoravati Bogu nego ljudima. Bog otaca naših uskrisi Isusa kojega vi smakoste, objesivši ga na drvo. Njega Bog desnicom svojom uzvisi za začetnika i spasitelja, da obraćanjem podari Izraela i oproštenjem grijeha i mi smo svjedoci tih događaja i duh sveti kojega dade Bog onima što mu se pokoravaju. Na to se oni razgnjeviše i htjedoše ih ubiti, ali ustade u vijeću neki farizej imenom Gamalijel, zakonoznanac, kojega je poštovao sav narod. On zapovijedi da ljude načo se izvedu pa će vječnicima. Izraelci, dobro promislite što ćete s tim ljudima, da prije nekog vremena podiže se Teuda tvrdeći da je netko i u zanj pristao oko četiristotine ljudi. Bi smaknuti, sve mu se pristaše, razbjegoše i netragom ih nesta. Nakon toga se u dane popisa podiže Juda Galilejac i odvuče narod za sobom. I on propade i sve mu se pristaše, raspršiše. I sad evo, kanite se, velim vam tih ljudi i otpustite ih. Jer ako je taj naum ili to dijelo od ljudi, propašće. Ako li je pak od Boga, nećete ga moći uništiti, da se i s Bogom u ratu ne nađete. Poslušaju ga, pa dozovu apostole i šibaju ih, zapovjede im da ne govore u ime Isusovo, pa ih otpuste. Oni pak odu ispred vijeća radosni, što bi jahu dostojni podnijeti pogrde za ime. I svaki su dan u hramu i po kućama neprestance učili i navješćivali Krista Isusa. Dijela apostolska Šesto poglavlje. Prve misije. Ustanovljenje sedmorice. U one dane, kako se broj učenika množio, židovi grčkog jezika stadoše mrmljati protiv domaćih židova, što se u svakdanjem služenju zanemaruju njihove udovice. 12. na to sazvaše mnoštvo učenika i rekoše, nije pravo da mi napustimo riječ Božju da bismo služili kod stolova. De pronađite braće između sebe sedam muževa na dobru glasu, punih duha i mudrosti. Njih ćemo postaviti nad ovom službom, a mi ćemo se posvetiti molitvi i posluživanju riječi. Prijedlog se svidje svemu mnoštvu, pa izabraše Stjepana, muža puna vjere i duha svetoga, zatim Filipa, Prohora, Nikanora, Timona, Parmenu, te antiohijskog pridošlicu Nikolu. Njih postave pred apostole, a oni, pomolivši se, polože na njih ruke. I riječ je Božja rasla, uvelike se množio broj učenika u Jeruzalemu i veliko je mnoštvo svećenika prihvaćalo vjeru. Stjepan uhvaćen Stjepan je pun milosti i snage činio velika čudesa i znamenja u narodu. Na to se digoše neki iz takozvane sinagoge Slobodnjaka, Cirenaca, Aleksandrinaca, te onih iz Cilicije i Azije, pa počeše raspravljati sa Stjepanom, ali nisu mogli odoljeti mudrosti i duhu kojim je govorio onda podmetnuše neke ljude koji rekoše. Čuli smo ga govoriti pogredne riječi protiv Mojsija i Boga. Podjare i narod, starješine i pismoznance pa priđu, zgrabe ga i odvuku u vijeće. Ondje namjestiše lažne svjedoke koji rekoše, ovaj čovjek neprestance govori protiv svetog mjesta i zakona. Čuli smo ga doista govoriti, Isus Nazarečanin razvalit će ovo mjesto i izmijeniti običaje koje nam predade Mojsije a svi koji su sjedili u vijeću upriješe pogledu Stjepana te opaziše lice mu kao u anđela. Dijela apostolska Sedmo poglavlje Stjepanova besjeda Veliki svećenik upita, je li to tako? Stjepan odgovori, braćo i oci čujte. Bog slave ukaza se ocu našem Abrahamu dok bijaše u Mezopotamiji prije nego se nastani u Haranu i reče mu, iziđi iz zemlje svoje, i zavičaja svoga. Hajde u zemlju koju ću ti pokazati. On na to iziđe iz zemlje kaldejske i nastani se u Haranu. Odanden ga nakon smrti oca njegova, Bog preseli u ovu zemlju u kojoj vi sada boravite. U njoj mu ne dade ni stope baštine, nego obeća dati je u posjed njemu i potomstvu njegovu nakon njega, premda još nije imao djeteta. Bog isto tako reče da će potomci njegovi biti pridošlice u zemlji tuđaj, da će ih porobljavati i tlačiti četiri stotine godina. Ali narod kojemu budu robovali, ja ću suditi, reče Bog. I nakon toga izići će i iskazati mištovanje na ovome mjestu. Dade mu i savez obrezanja. Tako rodi Izaka i obreza ga osmi dan. Izak Jakova, Jakov dvanaest rodozačetnika. Rodozačetnici pak iz zavisti Josipa predadoše u Egipat. Ali Bog bijaše s njim, te ga izbavljaše iz svih nevolja. Podari ga naklonošću i mudrošću pred faraonom kraljem egipatskim, koji ga postavi za upravitelja nad Egiptom i nad cijelim dvorom svojim. Onda u cijeloj zemlji egipatskoj i Kananskoj nasta glad i nevolja velika. Oci naši ne mogahu naći hrane. Kad Jakov doču da u Egiptu ima žita, posla onamo najprije oce naše. Drugi se put Josip počitova braći svojoj, pa faraon dozna za podrijetlo Josipovo. Josip tada posla po Jakova, oca svoga i svu rodbinu, sedamdeset pet duša. Jakov tako siđe u Egipat i umrije on i ocinaši. Preneseni su u Sihem i položeni u grob koji je Abraham za srebro kupio od sinova Hamorovih u Sihemu. Kako se približilo vrijeme obećanja koje Bog obreče Abrahamu, rastao je u Egiptu narod i množio se, dok ondje ne zavlada drugi kralj koji nije poznavao Josipa. Lukav prema rodu našemu, tlačio je on oce naše, da bi djecu svoju izlagali, da ne ostanu na životu. U taj se čas rodi Mojsije. Bijaše božanski lijep. Trije mjeseca hranjen u kući očinskoj, a onda, kad je bio izložen, prigali ga kći faraonova i odhrani sebi za sina. Tako Moisi je, odgojen u svoj mudrosti egipatskoj, bijaše silan na riječima i dijelima. Kad mu bijaše četrdeset godina, ponuka ga srce da pohodi braću svoju, sinove Izraelove. I kad vidje kako je jednomu nanesena nepravda, suprotstavi se i osveti zlostavljanoga ubivši Egipćanina. Mislio je da će braća njegova shvatiti kako će im Bog po njegovoj ruci pružiti spasenje, ali oni ne shvatiše. Sutradan se pojavi pred onima koji su se tukli, te ih stade nagovarati da se izmire. Ljudi, braća ste, zašto zlostavljate jedan drugoga? Ali ga one što je zlostavljao svoga bližnjega, odbi riječima, tko te postavi glavarom i sucem nad nama? Kaniš li ubiti i mene kao što si jučer ubio onoga egipćanina? Na te riječi pobježe Mojsije i skloni se u zemlju Midijansku, gdje mu se rodiše dva sina. Nakon četrdeset godina ukaza mu se Anđeo u pustinji brda Sinaja u rasplamtjeloj vatri jednoga grma. Opazivši to, zadivi se Mojsije viđenju. Dok je prilazio da bolje promotri, eto glasa gospodnjega. Ja sam bog otaca tvojih, bog Abrahamov, Izakov i Jakovljev. Sav preplašen, Mojsije se ne usudi pogledati, a gospodin će mu izuj obuću snogu, jer mjesto na kojem stojiš sve to je tlo. Vidio sam, vidio nevolju naroda svoga u Egiptu i uzdisaj mu čuo pa siđoh izbaviti ga. I sad hajde, šaljem te u Egipat. Toga Mojsija, kojega su se odrekli rekavši, tko te postavi glavarom i sucem, toga im Bog kao glavara i otkupitelja posla, po anđelu koji mu se ukaza u grmu. On ih izvede učinivši čudesa i znamenja u zemlji Egipatskoj, u Crvenom moru i pustinji kroz 40 godina. To je onaj Mojsije koji reče sinovima Izraelovim, proroka poput mene od vaše braće, podići će vam Bog. To je onaj koji iza skupa u pustinji bijaše između anđela što mu govoraše na brdu Sinaju i otaca naših. Onaj koji je primio riječi životne da ih nama preda. Njemu se ne htjedoše pokoriti oci naši, nego ga odbiše i u srcima se svojim vratiše u Egipat rekavši Aronu, napravi nam bogove koji će ići pred nama, da ne znamo što se dogodi s tim Mojsijem koji nas izvede iz zemlje Egipatske. Telena činiše u dane one, prinesoše žrtvu tomku miru i veseljahu se dijelima ruku svojih. Bog se pak odvrati i prepusti ih da časte vojsku nebesku kao što piše u knjizi proročkoj. Prinosiste li mi žrtve i prinose četrdeset godina u pustinji dome Izraelov? Poprimiste šator Molohov i zvijezdu Boga Refana, likove koje napraviste da biste im se klanjali. Odvešću vas toga u progonstvo onkre Babilona. Oci naši imahu u pustinji šator svjedočanstva, kako odredi onaj koji reče Mojsiju da se one načini po praliku koji je vidio. Taj su šator preuzeli oci naši i pod Jošuom ga unijeli u posjed, s kojega Bog pred licem njihovim rastjera narode. Tako bi jaše sve do dana Davida, koji je našao milost pred Bogom, te molio da nađe boravište, Bogu Jakovljevu. Istom Salomon izgradi mu dom, ali svevišnji u rukotvorinama ne prebiva, kao što veli prorok. Nebesa su moje prijestolje, a zemlja podnožje nogama. Kakav dom da mi sagradite, govori gospodin, i gdje da bude mjesto mog počinka? nije li ruka moja načinila sve to? Tvrdovrati i neobrezanih srdaca i ušiju, vi se uvijek opirete duhu svetom, kako oci vaši, tako i vi. Kojega od proroka nisu progonili oci vaši? I pobiše one koji su unaprijed navjestili dolazak pravednika, čiji ste vi sada izdajice i ubojice. Vi, koji po anđelskim uredbama primiste zakon, ali ga se niste držali. Kad su to čuli, uskipješe u srcima, i počeše škripati zubima na njega. Ali on pun duha svetoga uprije pogled u nebo i ugleda slavu Božju i Isusa gdje stoji iz desna Bogu pa reče Evo vidim nebesa otvorena i sina čovječjega gdje stoji iz desna Bogu. Vičući iza glasa, oni zatisnuše uši i navališe jednodušno na njega. Izbaciše ga iz grada pa ga kamenovahu svjedoci odložiše haljine do nogu mladića koji se zvao Savao. I dok su ga kamenovali, Stjepan je zazivao. Gospodine Isuse, primi duh moj. Onda se baci na koljena i povika iza glasa, gospodine, ne uzmi im ovo za grijeh. Kada to reče, usnu. Djela apostolska. Osmo poglavlje. Savao je pristao da se Stjepan smakne. Savao progonitelj. U onaj dan navali velik progon na crkvu u Jeruzalemu. Svi se osim apostola raspršiše po krajevima judejskim i samarijskim. Bogobojazni su ljudi pokopali Stjepana i održali veliko žalovanje za njim. Savo je pak pustošio crkvu, ulazio je u kuće, odvlačio muževe i žene i predavao ih u tamnicu. Propovjedanje u Samariji Oni dakle što su se raspršili, obilazili su navješćujući riječ. Filip tako siđe si u grad Samarijski i stade im propovjedati Krista. Mnoštvo je jednodušno prihvaćalo što je Filip govorio, slušajući ga i gledajući znamenja koje je činio. Doista, iz mnogih su opsjednutih izlazili nečisti duhovi vičući iza glasa, a ozdravljali su i mnogi uzeti i hromi. Nasta tako velika radost u onome gradu. Šimun Čarobnjak Čovjek se neki, imenom Šimun, u gradu već duže bavio čarobnjaštvom i občaravao narod tvrdeći da je neki veliki. Priklanjalo mu se sve, malo i veliko, te govorilo, ova je snaga Božja zvana velika. A priklanjahu mu se, jer ih je duže vremena občaravao svojim vrađbinama. Ali, kad povjerovaše Filipu koji navješćivaše evanđelje o kraljevstvu Božjem i o imenu Isusa Krista, krštavahu se muževi i žene povjerova i Šimun te se krsti i osta uz Filipa. Bio je zanesen promatrajući znamenja i čudesa koja su se događala. Kad su apostoli u Jeruzalemu čuli da je Samarija prigrlila riječ Božju, poslaše k njima Petra i Ivana. Oni siđoše i pomoliše se za njih da bi primili duha svetoga. Jer još nina koga od njih ne bijaše sišao. Bijahu samo u ime gospodina Isusa. Tada polagahu ruke na njih i oni primahu duha svetoga. Kad Šimun vidje da se polaganjem ruku apostolskih daje duh, ponudi apostolima novaca govoreći Dajte i meni tu moć da svatko na koga položim ruke primi duha svetoga. Peter mu odvrati Novac tvoj zajedno s tobom propao kad si mislio dar Boži novcima steći. Nema tebi ovdje dijela ni udjela jer tvoje srce nije pravo pred Bogom obrati se od te opakosti svoje i moli gospodina ne bi li ti se kako oprostila namisa o srca tvoga, da gledam te, žučju si gorak i nepravdom okovan. Šimun odgovori, molite i vi za me gospodina da me ne snađe ništa od toga što rekoste. Oni pak, pošto posjedočiše i dorekoše riječ gospodnju, vratiše se u Jeruzalem navješujući evanđelje mnogim selima samarijskim. Filip krsti Etiopljanina. Anđeo se gospodnji obrati Filipu. Ustani i pođi na jug putom što iz Jeruzalema silazi u gazu. On je pust. On usta i pođe. Odjednom eto nekog Etiopljanina, dvoranina, visokog dostojanstvenika Kandake, kraljice Etiopske, koji bijaše nad svom njezinom riznicom. Vraćao se iz Jeruzalema, kamo je bio pošao pokloniti se, sjeđaše na svojim kolima i čitaše proroka Izaiju. Duh reče Filipu, pođi i pridruži se tim kolima. Filip pritrča i ču gdje onaj čita Izaiju proroka pa će mu, razumiješ li što čitaš? On odvrati, kako bih mogao ako me tko ne uputi. Onda zamoli Filipa da se uspne i sjedne u zanj, a čitao je ovaj odlomak pisma. Ko ovcu naklanja od vedošega ko janje nijemo pred onim što ga striže on ne otvara svojih usta u poniženju sud mu je uskraćen naraštaj njegov tko da opiše da uklonjen je sa zemlje život njegov dvoranin se obrati Filipu pa će mu molim te o kome to prorok govori o sebi ili o kome drugom filip prozborite mu pošavši od toga pisma navijesti evanđelje isusa putujući tako stigoše do neke vode pa će dvoranin Evo vode, što priječi da se krstim. Zapovjedi da kola stanu pa obojica, Filip i dvoranin, siđuše u vodu te ga Filip krsti. A kad iziđoše iz vode, duh gospodnji ugrabi Filipa te ga dvoranin više ne vidje. On radosno nastavi svojim putom, a Filip se nađe u Azotu i kako je prolazio, navješćivaše evanđelje svim gradovima dok ne stiže u Cezareju. Dijela apostolska. Deveto poglavlje. Savlov poziv Savo pak sve udilje zadahnut prijetnjom i pokoljem prema učenicima gospodnjim, pođe k velikom svećeniku, zaiska od njega pisma za sinagoge u Damasku, da sve koje nađe, od ovoga puta muževe i žene, okovane, dovede u Jeruzalem. Kad se putujući približi Damasku, iznenada da ga obasja svjetlost s neba. Sruši se na zemlju i začu glas što mu govoraše. Savle, savle, zašto me progoniš? On upita, tko si gospodine? A on će, ja sam Isus kojega ti progoniš. Nego, ustani, uđi u grad i reći će ti se što ti je činiti. Njegovi suputnici ostadoše bez riječi. Čuli su doduše glas, ali ne vidješe nikoga. Savao usta sa zemlje. Otvorenih očiju nije ništa vidio, pa ga povedu za ruku i uvedu u Damask. Tri dana nije vidio, nije jeo, ni pio. U Damasku bijaše neki učenik imenom Ananija. Njemu u viđenju reče gospodin, Ananija. On se odazva, evo me gospodine. A gospodin će mu, ustani, pođi u ulicu zvanu Ravna i u kući judinoj potraži taržanina imenom Savla. Eno moli se i u viđenju vidje čovjeka imenom Ananiju gdje ulazi i polaže nje ruke da bi progledao. Ananija odgovori: Gospodine, od mnogih sam čuo o tom čovjeku, kolika je zla tvojim svetima učinio u Jeruzalemu. On ima od velikih svećenika i punomoć okovati sve koji prizivlju ime tvoje. Gospodin mu odvrati. Pođi, jer on mi je oruđe izabrano da ponese ime moje pred narode i kraljeve i sinove Izraelove. Ja ću mu u istinu pokazati koliko mu je za ime moje trpjeti. Ananija ode, uđe u kuću Položi na nje ruke i reče, Savle, brate, gospodin Isus, koji ti se ukaza na putu kojim si išao, posla me da progledaš i napuniš se duha svetoga. I odmah mu s očiju spade nešto kao ljuske, te on progleda, pa usta, krsti se i, uzevši hrane, okrijepi se. Savlovo propovjedanje u Damasku Nekoliko dana provede s učenicima u Damasku, te odmah stade po sinagogama propovijedati Isusa da je on sin Božji. Koji ga god slušahu, izvan sebe govorahu, nije li ovo onaj koji je u Jeruzalemu istrebljivao sve koji ime ovo prizivlju, pa i ovamo zato došao da ih okovane odvede pred velike svećenike? Sava opak, sve silniji, zbunjivaše židove koji prebivahu u Damasku dokazujući, ovo je Krist. Pošto je minulo podosta vremena, odluče židovi pogubiti ga, ali Sava odozna za njihov naum. Nadzirahu i vrata danju i noću da bi ga pogubili, ali ga učenici noću uzeše i preko zidina oprezno spustiše u košari. Kad je Sava došao u Jeruzalem, gledao se pridružiti učenicima, ali ga se svi bojahu, nisu vjerovali da je učenik. Tada ga Barnaba uze i povede k apostolima, te im pripovjedi kako je savao na putu vidio gospodina, koji mu je govorio, i kako je u Damasku smjelo propovjedao u ime Isusova. Otada se s njima slobodno kretao po Jeruzalemu i smjelo propovjedao u ime gospodnje. Govorio je i raspravljao sa židovima grčkog jezika, pa i oni s Novahu pogubiti ga. Saznala to braća pa ga odvedoše u Cezareju i uputiše u Tarz. Crkva je po svoju deji, Galileji i Samariji, uživala mir, izgrađivala se i napredovala u strahu gospodnjem, te rasla utjehom svetoga duha. Petar ozdravlja Eneju Jednom Petar, obilazeći posvuda, siđe i k svetima u Lidi. Ondje nađe nekog čovjeka imenom Eneja, koji je osam godina ležao na postelji. Bijaše uzet. Reče mu Petar, Eneja, ozdravljate Isus Krist. Ustani i prostri sam sebi on umah usta. Vidješe to svi žitelji Lide i Šarona te se obratiše gospodinu. Petar uskrisuje Tabitu. U Jopi pak bijaše učenica imenom Tabita, što prevedeno znači košuta. Bijaše ona bogata dobrim dijelima i milostinjama što ih je dijelila. Upravo u one dane obolje i umrije, pošto je operu, izlože je u gornjoj sobi. A kako je Lida, blizu Jope, Učenici čuše da je Petar ondje i poslaše k njemu dva čovjeka s molbom, dođi k nama, ne oklijevaj Petar usta i krenu s njima. Čim stiže, odvedoše ga u gornju sobu. Okružiše ga sve udovice dovice, temu plačući, pokazivahu haljine i odjela što ih je košuta izrađivala, dok je još bila s njima. Petar sve istjera van, kleknu, pomoli se, pa se okrenu prema tijelu i reče, ta bita ustani. Ona otvori oči, pogleda Petra i sjede. On joj pruži ruku i pridiže je. Onda pozove svete i udovice, pa im je pokaza živu. Dozna se zato po svoj jopi, te mnogi povjerovaše u gospodina. Petar osta neko vrijeme u jopi, u nekog šimuna kožara. Dijela apostolska. Deseto poglavlje. Petar i Kornelije. U Cezareji bijaše neki čovjek imenom Kornelije, satnik takozvane italske čete, pobožan i bogobojazan sa svim svojim domom. Dijelio je mnoge milostinje narodu i bez prestanka se molio Bogu. U viđenju negdje oko devete ure dana ugleda on jasno anđela Božjega gdje dolazi k njemu i veli mu Kornelije. Zagleda se unj pa mu prestrašen reče što je gospodine? A on njemu molitve su tvoje i milostinje uzišle kao žrtva podsjetnica pred Boga. Zato sada pošalje ljude u Jopu i dozovi Šimuna koji se zove Petar. On je gost u nekog Šimuna Kožara, čija je kuća uz more. Čim de Andže o kojemu je govorio, pozove on dvojicu slugu i jednoga pobožna, privržena vojnika, sve im ispripovjedi i posla ih u Jopu. Sutradan, dok su oni putovali i približavali se gradu, oko šeste ure uziđe Petar na krov moliti. Ogladnje i zaželje se jela. Dok mu pripremahu, pade on u zanos. Gleda on nebo rastvoreno i posudu neku poput velika platna. Uleknuta s četiri okrajka, silazi na zemlju. U njoj bijahu svakovrsni četveronošci, gmazovi zemaljski i ptice nebeske. I glašće mu neki, ustaj, Petre, kolji i jedi. Petar odvrati, nipošto gospodine, da nikad još ne okusih ništa okaljano i nečisto a glas mu opet po drugi put, što Bog očisti, ti ne zovi okaljanim. To se ponovi do tri put, a onda je posuda ponesena na nebo. Dok se Petar dvoumio što bi imalo značiti viđenje koje vidje, eto ljudi koje je poslao Kornelije. Pošto se raspitaše za Šimunovu kuću, pojave se na vratima, zovnu, te upitaju je li ondje ugošćen neki Šimun nazan Petar. Dok je Petar sve razmišljao o viđenju, reče mu duh, evo, neka te trojica traže. De ustani, siđi i pođi s njima, ne skanjujući se, jer ja sam ih poslao. Petar siđe k ljudima i reče, evo me, ja sam one kojega tražite. Zbog čega ste došli? Oni odgovore, satnik Kornelije, muž pravedan i bogobojazan, za kojega svjedoči sav narod židovski. Primi od svetog anđela naputak da te dozove u dom svoj i čuje o tebe riječi. Tada ih Petar pozva unutra i u gosti. Sutradan usta i krenu s njima. Pratila ga neka braća iz Jope. Drugi dan stiže u Cezareju. Kornelije ih je čekao sazvavši rodbinu i prisne prijatelje. Kad je Petar ulazio, pohrli mu Kornelije u susret, padne mu k nogama i pokloni se. Petar ga pridigne govoreći, ustani i ja sam čovjek. I razgovarajući s njime, uđe i nađe sabrane mnoge, te im reče. Vi znate kako je židovu zabranjeno družiti se sa strancem ili k njemu ulaziti, ali meni Bog pokaza da nikoga ne zovem okaljanim ili nečistim, stoga pozvan i dođoh bez pogovora. Da čujemo dakle zbog čega me pozvaste. Kornelije reče, prije četiri dana baš u ovo doba, o devetoj uri molio sam se u kući kad gle, čovjek neki u sjajnoj odjeći stane predame i reče. Kornelije, uslišana ti je molitva i milostinje su tvoje spomenute pred Bogom. Pošalji dakle u Jopu i dozovi Šimuna koji se zove Petar. On je gost u kući Šimuna Kožera uz more. Odmah sam dakle poslao k tebi, a ti si dobro učinio što si došao. Evo nas dakle svi u pred Bogom da čujemo sve što ti zapovjedi gospodin. Petar tada prozbori i reče Sad u istinu shvaćam da Bog nije pristran, nego u svakom je narodu njemu mio onaj koji ga se boji i čini pravdu. Riječ posla sinovima Izraelovim navješćujući im evanđelje Mir po Isusu Kristu. On je gospodar sviju. Vi znate što se događalo po svojoj judeji počevši od Galileje nakon krštenja koje je propovjedao Ivan kako Isusa iz Nazareta Bog pomaza duhom svetim i snagom, njega koji je, jer Bog bijaše s njime, prošao zemljom čineći dobro i ozdravljajući sve kojima bijaše ovladao ođavao. Mi smo svjedoci svega što on učini u zemlji judejskoj i Jeruzalemu. I njega smakoše, objesivši ga na drvo. Bog ga uskrisi treći dan i dade mu da se očituje, ne svemu narodu, nego svjedocima od Boga pred određenima, nama koji smo s njime zajedno jeli i pili, pošto uskrsnu od mrtvih. On nam i naloži propovjedati narodu i svjedočiti ovo je onaj kojega Bog postavi sucem živih i mrtvih. Za njega svjedoče svi proroci, da tko god u vjeruje, po imenu njegovu prima oproštenje grijeha. Krštenje prvih pogana dok je Petar još govorio te riječi, siđe duh sveti na sve koji su slušali tu besjedu, a vjernici iz Obrezanja, koji dođoše zajedno s Petrom, začudiše se što se i na pogane izlio dar duha svetoga, jer čuli su ih govoriti drugim jezicima i veličati Boga. Tada Petar reče, može li tko uskratiti vodu da se ne krste ovi koji su primili duha svetoga kao i mi, i zapovijedi da se krste u ime Isusa Krista? tada ga zamole da ostane ondje nekoliko dana. Dijela apostolska 11. poglavlje Petar se opravdava u Jeruzalemu. Dočuli apostoli i braćo po Judeji da i pogani primiše riječ Božju, pa kad Petar uziđe u Jeruzalem, uzaše mu obrezanici prigovarati. Ušao si, dobacivahu, k ljudima neobrezanima i jeo s njima. Onda započe Petar te im izloži sve po redu. Molio sam se, reče u Jopi, kad li u zanosu ugledam viđenje, posudu neku poput velika platna, uleknuta s četiri okrajka, gdje silazi s neba i dolazi do mene. Zagledah se, promotrih je i vidjeh četveronošce zemaljske, zvijeri i gmazove te ptice nebeske. Začuh glas koji mi govoraše, ustaj Petre, kolji i jedi. Ja odvratih, nipošto gospodine, da nikad mi još ništa okaljano ili nečisto ne uđe u usta a glas s neba po drugi put. Što Bog očisti, ti ne zovi nečistim. To se ponovi do tri put, a onda se sve opet povuče na nebo. I odmah se evo pred kućom u kojoj bijah pojaviše tri čovjeka poslane iz Cezareje k meni. A duh mi reče da pođem s njima, ništa ne premišljajući. Sa mnom pođoše i ova šestorica braće, te uđe smo u kuću tog čovjeka. On nam pripovjedi kako je u svojoj kući vidio anđela koji je stao predanj i rekao, pošalji u jopu i dozovi Šimuna nazvanog Petar. On će ti navjestiti riječi po kojima ćeš se spasiti ti i sav dom tvoj. I kad počeh govoriti, siđe na njih duh sveti kao ono na nas u početku. Sjetih se tada riječi gospodnje, Ivan je, govoraše on, krstio vodom, a vi ćete biti kršteni duhom svetim. Ako im je dakle Bog dao isti dar kao i nama koji povjerova smo u gospodina Isusa Krista, tko sam ja da bih se smio oprijeti Bogu? Kad su to čuli, umiriše se, te stadoše slaviti Boga govoreći, dakle, i poganima Bog dade obraćanje na život. Crkva u Antiohiji Oni dakle što ih rasprši nevolja nastala u povodu Stjepana dopriješe do Fenicije, Cipra i Antiohije, nikomu ne propovjedajući riječi doli samo židovima. Neki su od njih bili ciprani i cirenci. Kad stigoše u Antiohiju, propovjedahu i grcima, navješujući evanđelje, gospodina Isusa. Ruka gospodnja bijaše s njima, te velik broj ljudi povjerova i obrati se gospodinu. Vijest o tome doprije do crkve u Jeruzalemu, pa poslaše Barnabu u Antiohiju. Kad on stiže i vidje milost Božju, obradova se te potaknu sve da u odlučnosti srca ostanu uz gospodina. Ta bi to muž čestit, pun duha svetoga i vjere. Znatno se mnoštvo prikloni gospodinu. Barnaba se zatim zaputi u Tarz potražiti Savla. Kad ga nađe, odvede ga u Antiohiju. Punu su se godinu dana sastajali u toj crkvi i podučavali poveće mnoštvo, te se u Antiohiji učenici najprije prozvaše kršćanima. Barnaba i Savao idu u Jeruzalem. U one dane dođuše u Antiohiju neki proroci iz Jeruzalema. Jedan od njih, imenom Agab, usta i po duhu predkaza da će uskoro nastati velika glad po svem svijetu. Ona i nasta za Klaudija. Stoga će svatko od učenika odlučiše koliko smogne poslati da se posluži braći u Judeji. To i učiniše te poslaše starješinama po Barnabi i Savlu. Dijela apostolska. 12. poglavlje. Petar zatvoren i čudesno oslobođen. U to vrijeme uze Herod zlostavljati neke od crkve. Mačem pogubi Jakova brata Ivanova. Kad vidje da je to drago židovima, uhvati i Petra. Bijahu upravo dani beskvasnih kruhova. Uhiti ga, baci u tamnicu i dade da ga čuvaju četiri vojničke četvero straže. Nakan izvesti ga nakon pashe pred narod. Petra su dakle čuvali u tamnici. Crkva se svesrdno moljaše Bogu za njega. One noći, kad ga je Herod kanio privesti, spavao je Petar između dva vojnika, okovan dvojim verigama, a stražari pred vratima čuvah u stražu. Kad eto, pojavi se anđeo gospodnji, te svjetlo stobas Anđeo udari Petra u rebra, probudi ga i reče, ustaj brzo, ispadoše mu verige s ruku. Anđeo mu reče, opaši se i priveži obuću. On učini tako. Onda će mu anđeo, zaogrni se i hajde za mnom. Petar izađe, pođe za njim, a nije znao da je zbilja što se događa po anđelu. Činilo mu se da gleda viđenje. Prošavši prvu stražu i drugu, dođoše do željeznih vrata koja vode u grad. Ona im se sama otvore, te oni izađu. Prođu jednu ulicu, a onda anđeo odjednom odstupi od njega. Petar pak, došavši k sebi, reče, Sad uistinu znam da je gospodin poslao anđela svoga i izbavio me iz Herodove ruke i od svega što je očekivao židovski narod. Kad je to uočio, zaputi se kući Marije, majke Ivana nazvanog Marko. Ondje se mnogi bijahu sabrali i molili. Kad Petar pokuca na dvorišna vrata, dođe prisluhnuti sluškinja imenom Ruža. Kad prepozna Petrov glas, od radosti ne otvori vrata, nego otrča i javi da je Petar pred vratima. Oni joj rekoše, mahnitaš, ali ona uporno tvrdila da je tako. Nato će oni, bit će njegovanđeo. Petar nastavi kucati. Kad napokon otvoriše i ugledaše ga, ostadoše izvan sebe. Onim rukom mahnu neka šute, pa im pripovjedi kako ga gospodin izvede iz tamnice te dometnu. Javite to Jakovu i braći onda izađe i ode u drugo mjesto. Kad se razdani, nasta među vojnicima uzbuna nemalena što li se s Petrom dogodilo. Herod ga stade tražiti, a kad ga ne nađe, sasluša stražare i naredi da se smaknu. Onda siđe iz Judeje u Cezareju i ondje osta. Smrt Heroda Agripe A bio je u žestoku sukobu s tircima i sidoncima. Oni zajednički dođuše k njemu i pošto pridobiše kraljevskoga komornika blasta, zaiskaše mir, jer je njihova zemlja dobivala živež od kraljeve. U određeni dan sjede Herod do u kraljevsko ruho na prijestol i stada im govoriti. Narod izvikivaše, boži glas, a ne ljudski. Umah ga zbog toga što ne dade slavu Bogu, udari anđeo gospodnji, te on, rastrvotočen, izdahnu. Barnaba i Savao opet u Antiohiji. Riječ je pak Božja rasla i širila se. Barnaba i Savao, pošto obaviše služenje u Jeruzalemu, vratiše se uzevši sa sobom Ivana zvanog Marko. Dijela apostolska 13. poglavlje Barnabino i Savlovo prvo misijsko putovanje Sabor u Jeruzalemu Barnabino i Savlovo poslanje u Antiohijskoj crkvi bilo proroka i učitelja. Barnaba, Šimum, zvani Niger, Lucije Cirenac, Manahen, suothranjenik Heroda, četvero vlasnika i Savao. Dok su jednom obavljali službu Božju i postili, reče duh sveti. De mi odlučite Barnabu i Savla za dijelo na koje sam ih pozvao. Onda su postili, molili, položili na njih ruke i otpustili ih. Na Cipru. Vračar Elim poslani od Svetoga Duha, siđu u Seleuciju, a odande od jedre na Cipar. Kad se nađoše u Salamini, navješćivah u riječ Božju u židovskim sinagogama. Imali su i Ivana za poslužitelja. Pošto pak prođoše sav otok do Pafa, nađoše nekog vračara, nazovi proroka, židova imenom Barjesu. On bijaše uz namjesnika Sergija Pavla, čovjeka razborita. Sergije dozva Barnabu i Savla, te zaiska čuti riječ Božju, ali im se usprotivi Elim, vračar, tako mu se ime prevodi, nastojeći odvratiti namjesnika od vjere. Savao pak, zvan i pavao, pun duha svetoga, ošinu ga pogledom i reče. Pun svake lukavosti i prevrtljivosti, sine džavolski, neprijatelju svake pravednosti, zar nikako da prestaneš iskrivljavati ravne putove gospodnje? Evo stoga sada ruke gospodnje na tebi. Oslijepljećeš i neko vrijeme nećeš gledati sunca. Odmah pade na nj mrak tama, te on glavinjajući stade tražiti ruke vodilje. Videći što se dogodilo, povjerova tada namjesnik, zanesen naukom gospodnjim. U Antiohiji Pizidiskoj Pošto se pavao i oni oko njega otisnuše od pafa, stigoše u Pergu Pamfilijsku. Ivan ih napustite se vrati u Jeruzalem, oni pak krenuše iz Perge i stigoše u Antiohiju Pizidisku. U dan subotni ušli su u sinagogu i sjeli. Nakon čitanja zakona i proroka, pošalju nadstojnici sinagoge k njima. Braćo, rekoše, ima li u vas koja riječ utjehe za narod? Govorite. Na to usta Pavao, dadne rukom znak i reče. Izraelci i vi koji se Boga bojite, čujte. Bog naroda ovoga, Izraela, izabra oce naše i uzdiže narod za boravka u zemlji Egipatskoj, te ga ispruženom rukom izvede iz nje. Oko četrdeset ga je godina na rukama nosio u pustinji, pa pošto zatre sedam naroda u zemlji Kanonskoj, u baštini ga u zemlji njihovoj za kakve četiri stotine i pedeset godina. Nakon toga dade im suce, do Samuela proroka. Onda zaiskaše kralja, pa im Bog za četrdeset godina dade Šaula, sina Kiševa, iz plemena Benjaminova. Pošto svrgnu njega, podiže im za kralja Davida, za kojega posjedoči nađoh Davida sina Iševa, čovjeka po svom srcu, koji će ispuniti sve moje želje. Iz njegova potomstva izvede Bog po svom obećanju Izraelu spasitelja, Isusa. Pred njegovim je dolaskom Ivan propovjedao krštenje obračenja svemu narodu izraelskom. A kad je Ivan dovršavao svoju trku, govorio je nisam ja onaj za koga me vi držite, nego za mnom evo dolazi onaj komu ja nisam dostojan odriješiti obuće na nogama. Braćo, sinovi roda Abrahamova, vi i oni koji se među vama Boga boje, nama je upravljena ova riječ spasenja. Doista, žitelji Jeruzalema i glavari njihovi ne upoznaše njega ni riječi proročkih što se čitaju svake subote, pa ih osudivši ga ispuniše premda ne nađuše nikakva razloga smrti, zatražiše od Pilata da ga smakne. Pošto pak izvršiše sve što je o njemu napisano, skinuše ga s drveta i položiše u grob. Ali, Bog ga uskrisi od mrtvih. On se mnogo dana ukazivao onima koji s njim bijahu uzašli iz Galileje u Jeruzalem. Oni su sada njegovi svjedoci pred narodom. I mi vam navješćujemo evanđelje, obećanje dano ocima, Bog je ispunio djeci nama, uskrisivši Isusa, kao što je i pisano u psalmu drugom, ti si sin moj, danas te rodih. Da ga pak uskrisi od mrtvih, te se on više nikad neće vratiti u trulež, rekao je ovime, da ću vama svetinje Davidove, pouzdane. Zato i na drugome mjestu kaže, nećeš dati da svetac tvoj ugleda truleži. David doista, pošto u svom naraštaju posluži volji Božjoj, preminu. Pridruži se ocima svojim i vidje trulež, a onaj koga Bog uskrisi ne vidje truleži. Neka vam dakle, braćo, znano bude, po ovome vam se navješćuje oproštenje grijeha. Po ovome se tko god vjeruje, opravdava od svega, od čega se po Mojsijevu zakonu niste mogli opravdati. Pazite da se ne zbude što je rečeno u prorocima, Obazrite se, preziratelji, snebite se i nestanite, jer dijelu čini mu dane vaše, dijelo u koje ne biste vjerovali da vam ga tko ispriča. Na izlasku su ih molili da im iduće subota o tome govore, a pošto se skup raspustio, mnogi židovi i bogobojazne pridošlice pođuše za Pavlom i Barnabom, koji su ih nagovarali ustrajati u milosti Božjoj. Iduće se subote, gotovo sav grad zgrnu čuti riječ gospodnju. Kad su židovi ugledali mnoštvo, puni zavisti psujući, suprotstavljali su se onomu što je Pavao govorio. Na to im Pavao i Barnaba smjelo rekoše, trebalo je da se najprije vama navijesti riječ Božja. Ali kad je odbacujete i sami sebe ne smatrate dostojnima života vječnoga, obraćamo se evo poganima. Jer ovako nam je zapovjedio gospodin postavih te za svjetlost poganima, da budeš na spasenje do nakraj zemlje. Pogani koji su slušali, radovali su se i slavili riječ gospodnju, te povjerovaše oni koji bi jahu određeni za život vječni. Riječ se pak gospodnja pronese po svoj onoj pokrajini. Ali židovi potakoše ugledne bogobojazne žene i prvake gradske, te zametnuše progon protiv Pavla i Barnabe, pa ih izbaciše iz svoga kraja. Oni pak stresu prašinu snogu protiv njih pa odu u ikoniji, a učenici su se ispunjali radošću i duhom svetim. Dijela apostolska 14. poglavlje Propovjedanje u ikoniju U ikoniju isto tako uđoše u židovsku sinagogu i govorahu tako da povjerova veliko mnoštvo židova i grka. Ali nepokorni židovi razdražiše i podjariše pogane protiv braće oni se ipak zadržaše duže vremena, smijeli u gospodinu koji je svjedočio za riječ milosti svoje, davao da se po njihovim rukama događaju znamenja i čudesa. Mnoštvo se gradsko podvoji, jedni bijahu za židove, drugi za apostole. Pogani židovi sa svojim glavarima navališe da zlostave i kamenuju apostole. Kada to opaziše, prebjegoše oni u likaonske gradove Listru i Derbu i okolicu ondje su navješćivali evanđelje. Ozdravljenje uzetoga u listri U listri je sjedio neki čovjek uzetih nogu, hrom od majčine utrobe. Nikada nije hodao. Čuo je Pavla gdje govori. Pavao ga pronikne pogledom, vidje da ima vjeru u spasenje, pa mu iza glasa reče, uspravi se na noge. On skoči i prohoda. Kad mnoštvo ugleda što učini Pavao, povika likaonski bogovi u ljudskom obličju siđoše k nama. I nazvaše Barnabu Zeusom, a Pavla Hermesom, jer je Pavao vodio riječ. A svečenik Zeusa predgradskoga dovede pred vrata bikove i vjence, te u zajednici s narodom htjede žrtvovati. Kada su to dočuli apostoli Barnaba i Pavao, razriješe haljine i uletješe u narod vićući. Ljudi, što to radite? I mi smo smrtnici, baš kao i vi. Navješćujemo vam da se od tih ispraznosti obratite k Bogu živomu koji stvori nebo i zemlju, more i sve što je u njima. On je u prošlim naraštajima pustio da svi pogani pođu svojim putovima. Ipak, ne ostavi sebe neposvjedočena. Dobročinstvo iskazuje: s neba vam kišu daje i vremena plodonosna, napunja hranom i radošću srca vaša. I tako govoreći, jedva skloniše mnoštvo da im ne žrtvuje. Pavao Kamenovan Uto iz Antiohije i Ikonija nadođu neki židovi, pridobiju svjetinu, te kamenuju Pavla i odvuku ga izvan grada misleći da je mrtav. Kad ga pako kružiše učenici, usta on i uđe u grad. Sutradan ode s Barnabom u derbu. Povratak u Antiohiju Sirijsku Pošto navijestiše evanđelje tomu gradu i mnoge učiniše učenicima, vratiše se u Listru, u Ikoniji i u Antiohiju. Učvršćivali su duše učenika, bodreći ih da ustraju u vjeri, jer da nam je kroz mnoge nevolje ući u kraljevstvo Božije. Postavljali su im po crkvama starješine, te ih nakon molitve i posta povjeravahu gospodinu u kojega su povjerovali. Pošto su prešli Pizidiju, stigoše u Pamfiliju. U Pergi navijestiše riječ, pa siđu u Ataliju. Odande pak odjedriše u Antiohiju, odakle ono bijahu povjereni milosti Božjoj za dijelo koje izvršiše. Kada stigoše, sabraše crkvu i pripovjediše što sve učini Bog po njima, da i poganima otvori vrata vjere. I proveli su nemalo vremena s učenicima. Dijela apostolska, 15. poglavlje Raspre u Antiohiji u to neki siđoše iz Judeje i počeše učiti braću. Ako se ne obrežete po običaju Mojsijevu, ne možete se spasiti. Kad između njih te Pavle i Barnabe nasta prepirka i rasprane malena, odrediše da Pavao i Barnaba i još neki drugi između njih uzađu u Jeruzalem kapostolima apostolima i starješinama poradi tog pitanja. Oni su dakle ispraćeni od crkve, prolazili kroz Feniciju i Samariju pripovjedajući o obraćanju pogana i donoseći svoj braći veliku radost. Kada pak stigoše u Jeruzalem, primi ih crkva, apostoli i starješine. Ispripovjediše što sve Bog učini po njima. Onda ustanu neki od njih, što iz farizejske sljedbe bijahu prigrlili vjeru, pa reknu, treba ih obrezati i zapovjediti im da obslužuju zakon Mojsijev. Petrova besjeda Na to se apostoli i stariješine sastanu da to razmotre. Nakon duge raspre ustade Petar i reče im, Braćo, vi znate kako me Bog od najprvih dana između vas izabra, da iz mojih usta pogani čuju riječ evanđelja i uzvjeruju. I Bog, poznavatelj srdaca, posvjedoči za njih. Dada im duha svetoga kao i nama. Nikakve razlike nije pravio između nas i njih. Vjerom očisti njihova srca. Što dakle sada iskušavate Boga, stavljajući učenicima na vrat jaram kojeg ni oci naši ni mi nismo mogli nositi. Vjerujemo naprotiv, po milosti smo gospodine Isusa spašeni, baš kao i oni. Na to sve mnoštvo umuknu, slušali su Barnabu i Pavla, koji pripovjedahu kolika je znamenja i čudesa Bog po njima učinio među poganima. Kad oni ušutješe, progovori Jakov. Poslušajte me, braćo, Šimun je izložio kako se Bog već na početku pobrinu između pogana uzeti narod imenu svojemu. S time su u skladu riječi proroka. Ovako je doista pisano. Nakon toga vratit ću se i opet podići pali šator Davidov, iz ruševina ga podići, opet ga sazidati, da preostali ljudi potraže gospodina i svi pogani na koje je zazvano ime moje, govori gospodin, koji to obznanjuje odvijeka. Zato smatram da ne valja dodijavati onima koji se s poganstva obraćaju Bogu, nego im poručiti da se uzdržavaju od mesa okaljana i dolima, od bludništva, od udavljenoga i od krvi. Ta Mojsije od pradavnih naraštaja ima po gradovima propovjednike koji ga u sinagogama svake subote čitaju. Apostolsko pismo Tad apostoli i starješine zajedno sa svom crkvom zaključe izabrati neke muževe između sebe i poslati ih u Antiohiju s Pavlom i Barnabom. Bijahu to juda, zvani Barsaba i Sila, muževi vodeći među braćom. Po njima pošalju ovo pismo. Apostoli i starješine, braća, braći iz poganstva, po Antiohiji, Siriji i Ciliciji, pozdrav. Budući da smo čuli kako vas neki od naših, ali bez našega naloga, nekakvim izjavama smetoše i duše vam uznemiriše, zaključi smo jednodušno izabrati neke muževe i poslati ih k vama zajedno s našim ljubljenim Barnabom i Pavlom, ljudima koji su svoje živote izložili za ime gospodina našega Isusa Krista. Šaljemo vam dakle judu i silu. Oni će vam i usmeno priopćiti to isto. Zaključi smo duh sveti i mi ne nametati vam nikakva tereta, osim onoga što je potrebno. Uzdržavati se od mesa žrtvovana idolima, od krvi, od udavljenoga i od bludništva. Budete li se toga držali, dobro ćete učiniti. Živjeli. I za slanici u Antiohiji. Oni su se dakle oprostili i sišli u Antiohiju. Sabrali su mnoštvo i predali pismo. Kad ga pročitaše, svi se obradovaše zbog ohrabrenja. Juda i sila i sami proroci mnogim riječima ohrabriše i utvrdiše braću. Neko se vrijeme zadrže, pa se onda s mirom odbraće vrate onima koji ih poslaše. A Pavao i Barnaba ostadoše u Antiohiji, naučavajući i navješćujući, zajedno s mnogim drugima, riječ gospodnju. Pavlovo misijsko putovanje Evanđelje u Europi. Pavao, Barnaba i Sila Nakon nekog vremena reče Pavao Barnabi vratimo se i pohodimo braću po svim gradovima u kojima smo navješćivali riječ gospodnju, da vidimo kako su. Barnaba je htio povesti i Ivana zvanog Marko. Pavao pak nije smatrao uputnim sasobom voditi onoga koji se u Pamfiliji odvoji od njih, te nije s njima pošao na dijelo. Spopada ih takva ogorčenost da se raziđoše. Barnaba povede Marka i odplovi na Cipar a pavao sebi izabra silu, pa od braće povjeren milosti gospodnjoj, proputova Siriju i Ciliciju, utvrđujući crkve. Dijela apostolska, 16. poglavlje U Likaoniji, Timotej Stiže tako u Derbu i Listru, ondje glebi jaše učenik neki imenom Timotej, sin neke pokrštene židovke i oca Grka. Uživao je dobar glas među braćom u Listri i ikoniju. Pavao htjede da on pođe s njime pa ga uze i obreza zbog židova koji bijahu u onim mjestima, jer svi su znali da mu je otac Grk. I kako su prolazili gradovima, predavali su im za obsluživanje odredbe koje su apostoli i starješine utvrdili u Jeruzalemu. Tako se crkve učvršćivahu u vjeri i brojim se danomice povećavao. Poziv u Makedoniju prođoše Frigiju i Galacijski kraj, jer ih je duh sveti spriječio propovjedati riječ u Aziji. Kad su došli do Mizije, htjedoše u Bitiniju, ali im ne dopusti duh Isusov. Onda prođoše Miziju i siđoše u Troadu. Noću je Pavao imao viđenje. Makedonac neki stajaše i zaklinjaše ga. Prijeđi u Makedoniju i pomozi nam. Nakon viđenja, nastoja smo odmah odputovati u Makedoniju, uvjereni da nas Bog zove navješćivati im evanđelje. Evanđelje u Europi Lidino obraćenje. Odplovi smo iz Troade i zaputi smo se ravno u samotraku pasu Tradan u Neapol, a odande u nasobinu Filipe, grad prvog dijela Makedonije. U tom se gradu zadrža smo nekoliko dana. U dan subotni iziđo smo izvan gradskih vrata Krijeci gdje smo mislili da će biti bogomolja sjedo smo i stado smo govoriti o okupljenim ženama. Slušala je tako i neka bogobojazna žena imenom Lidija, prodavačica Grimiza iz grada Tijatire. Gospodin joj otvori srce, te ona prihvati što je Pavao govorio. Pošto se pak krsti, ona i njezin dom zamoli. Ako smatrate da sam vjerna gospodinu, uđite u moj dom i ostanite u njemu. I prisili nas. Pavao i sila u tamnici Jednom nas na putu u Bogomolju sretne neka ropkinja, koja je imala duha vračarskoga, i gatajući donosila veliku dobit svojim gospodarima. Pošla je za Pavlom i za nama te vikala, ovi su ljudi sluge Boga Svevišnjega, navješćuju vam put spasenja. To je činila mnogo dana. Pavlu to napokon dodija, pa se okrenu i reče duhu, zapovjedam ti u ime Isusa Krista, iziđi iz nje. I iziđe tog časa. Kad njezini gospodari vidješe da im nesta nade u dobit, pograbiše Pavla i Silu, te ih odvukoše na trg pred glavare. Privedoše ih pretorima i rekoše, ovi ljudi uznemiruju naš grad, židovi su te šire običaje kojih mi rimljani ne smijemo ni prihvatiti ni držati. Na to svijetina nahrupi na njih, a pretori trgoše s njih odjelo i zapovjediše da se išibaju. Pošto ih izudaraše, Baci ih u tamnicu i zapovjede tamničaru da ih pomno čuva. Primivši takvu zapovjed, uze ih on i baci u unutarnju tamnicu, a noge im stavi u klade. Čudesno oslobođenje Oko ponoći su Pavao i Sila molili pjevajući hvalu Bogu, a uznici ih slušali. Odjednom nasta potres velik te se poljuljaše temelji zatvora, umah se otvoriše sva vrata i svima spadoše okovi. Tamničar se prenuo da sna, pa kad ugleda tamnička vrata otvorena, trgnu mač i samo što se ne ubi misleći da su uznici pobjegli. Ali Pavao povika iza glasa, ne čini sebi nikakva zla, svi smo ovdje. Ona je na to zaiska svjetlo, uleti i dršćući baci se pred Pavla i Silu. Izvede ih i upita, gospodo, što mi je činiti da se spasim? Oni će mu, vjeruj u gospodina Isusa i spasit ćeš se ti i dom tvoj. Onda navijestiše riječ gospodnju njemu i svima u domu njegovu. Te iste noćne ure, uze ih, opre im rane, pa se odmah krsti, on i svi njegovi. Onda ih uvede u dom, prostre stol, te se zajedno sa svim domom obradova što je povjerovao Bogu. Kad se razdani, poslaše pretori liktore s porukom, pustite ljude. Tamničar to priopći Pavlu, Pretori reče, poručiše da vas pustim, iziđite dakle sad i pođite u miru. Na to im Pavao odvrati, javno su nas neosuđene i šibali, nas, rimske građane, i bacili u tamnicu, a sada da nas poteno izbace. Nipošto, pošto, nego neka oni sami dođu i izvedu nas. Liktori to jave pretorima. Oni su se uplašili kada doznaše da su rimljani. Zato dođu da ih nagovore, pa ih izvedu i zamole da odu iz grada. Izišavši iz tamnice, oni pođu klidiji, pogledaju i obodre braću, pa odu. Dijela apostolska Sedamnesto poglavlje U Solunu. Spor sa židovima Prošavši kroz Amfipoli i Apoloniju, stigoše u Solun, gdje bijaše židovska sinagoga. Po običaju uđe pavao onamo. Trije subote s njima raspravljao na temelju pisama. Tumačio je i izlagao. Trebalo je da Krist trpi i uskrsne od mrtvih. Ta Krist jest Isus, koga vam ja navješćujem. Neki se od njih uvjeriše pa se pridružiše Pavlu i Sili, tako i veliko mnoštvo bogobojaznih Grka i nemalo uglednih žena. Židove na to spopade zavist pa pridobiše neke opake uličnjake, potakoše ih i pobuniše grad, te nahrupiše u kuću Jasonovu, tražeći da se Pavao i Sila izvedu pred narod. Kako ih ne nađuše, odvukoše Jasona i neke od braće pred gradske glavare vičući, evo i ovdje onih koji pobuniše sav svijet. Jason ih je ugostio. Svi oni rade protiv carskih odredaba, tvrde da postoji drugi kralj, Isus. Time uzbuniše svjetinu i glavare koji su to čuli, te oni od Jasona i ostalih uzeše jamčevinu pa ih pustiše. Nove poteškoće u Bereji Braća su pak brže bolje noću odaslala Pavla i Silu u Bereju. Kad su stigli, odoše u židovsku sinagogu. Ovi su židovi bili plemenitiji od solunskih. Primili su riječ sa svom spremnošću i danomice istraživali pisma da li je to tako. Mnogi od njih stoga povjerovaše, a tako i nemalo uglednih grčkih žena i muževa. Ali, kad su solunski židovi doznali da Pavao i u Bereji navješćuje riječ Božju, odoše te i ondje podjariše i uzbuniše svjetinu. Braće tada brže bolje uputiše Pavla k moru. Sila pak i Timotej ostadoše ondje. Pratioci dovedoše Pavla do Atene, pa se vratiše noseći Sili i Timotej u zapovjed da što prije dođu k njemu. Pavao u Ateni dok ih je u Ateni iščekivao, ogorči se pavao u duši promatrajući kako je grad pokumiren. Međutim, raspravljaše u sinagogi sa židovima i bogobojaznima, a na trgu svaki dan s onima koji bi se ondje zatekli. Dobacivahu mu i neki od epikurejskih i stoičkih filozofa. Jedni su govorili, što bi htjela reći ta čavka? Drugi pak, navješćuje, čini se neke tuđe bogove, jer navješćivaše Isusa i uskrsnuće onda su ga uzeli i odveli na aeropag i upitali bismo li mogli znati kakav to nauk naučavaš čudnovatim nam nekim tvrdnjama uši puniš željeli bismo stoga znati što bi to imalo biti nijedan atenjanin ni doseljeni stranac ni na što drugo ne trati vrijeme nego na pripovijedanje i slušanje novosti pavlova besjeda pred aeropagom tada pavao stade posred aeropaga i reče Atenjani. U svemu ste vidim nekako veoma bogoljubni. Doista prolazeći i promatrajući vaše svetinje, nađoh i žrtvenik s natpisom nepoznatom Bogu. Što dakle ne poznajete, a štujete, to vam ja navješćujem. Bog koji stvori svijet i sve na njemu, On, neba i zemlje gospodar, ne prebiva u rukotvorenim hramovima i ne poslužuju ga ljudske ruke kao da bi što trebao, on koji svima daje život, dah i sve. Od jednoga sazda cijeli ljudski rod da prebiva po svem licu zemlje. Ustanovi određena vremena i međe prebivanja njihova da traže Boga, ne bili ga kako napipali i našli. Da nije daleko ni od koga od nas. U njemu doista živimo, mičemo se i jesmo, kao što i neki od vaših pjesnika rekoše, njegov smo čak i rod. Ako smo dakle rod Boži, ne smijemo smatrati da je božanstvo slično zlatu, srebru ili kamenu, liku isklesanu umjećem i maštom ljudskom. I ne obazirući se na vremena neznanja, nutka sada Bog ljude da se svi posvuda obrate, jer ustanovi dan u koji će suditi svijetu po pravdi, po čovjeku kojega odredi pred svima o vjerovi uskrisivši ga od mrtvih. Kad čuše uskrsnuću od mrtvih, jedni se stadoše rugati, a drugi rekoše – još ćemo to o tom slušati. Tako se Pavao povuče od njih. Neki ipak prionuše u zanj i povjerovaše. Među njima i Dionizije Aeropagit, neka žena imenom Damara i drugi s njima. Dijela apostolska. Osamnaisto poglavlje. Pavao u Korintu. Nakon toga napusti Pavao Atenu i ode u Korint. Ondje nađe nekog židova imenom Akvilu, rodom iz Ponta, koji netom bijaše došao iz Italije sa svojom ženom Priscilom, jer je Klaudije naredio da svi židovi napuste Rim. Pohodio ih je i kako bijahu istog zanimanja, ostao kod njih i radio. Po zanimanju bijahu šatorari. Svake pak subote raspravljao u sinagogi i uvjeravao židove i grke. Kad iz Makedonije pristigoše Sile i Timotej, Pavao se potpuno posveti riječi svjedočeći židovima da Isus jest Krist. Kad se pak oni stadoše protiviti i huliti, otrese on haljine i reče im, krv vaša na glave vaše, ja sam nedužan, od sada idem k poganima. I ode odande, te prijeđe u kuću nekoga bogobojazna čovjeka imenom Ticija Justa, čija kuća bijaše tik do sinagoge. A nadstojnik sinagoge Krisp povjerova gospodinu zajedno sa svim svojim domom. I mnogi od korinčana koji su to slušali povjerovaše i pokrstiše se. Jedne noći reče gospodin Pavlu u viđenju, ne boj se, nego govori i ne daj se ušutkati. Ta ja sam s tobom i nitko se neće usuditi da ti naudi. Jer mnogo je naroda mojega u ovome gradu. Tako se zadrža godinu i šest mjeseci, naučavajući među njima riječ Božju pavao pred prokonzulom galionom ali dok je galion bio prokonzula haje navališe židovi jednodušno na pavla dovukoše ga u sudnicu i rekoše ovaj potiče ljude da protiv zakona štuju boga pavao samo što nije zaustio kad li galion reče židovima da je posrijedi zločin kakav ili nedjelo opako saslušao bih vas židovi kako je pravo je li pak rasprao o riječi i imenima i o nekom vašem zakonu, proviđajte sami, u tome ja ne želim biti sudac. I otpremi ih i sudnice. A oni svi pograbiše nadstojnika sinagoge Sostena i stadoše ga šibati pred sudnicom. Galion nije zato ništa mario. Povratak u Antiohiju. Pavao ostaje još podosta vremena, a onda se oprosti s braćom, pa pošto se u Kenhereji ošiša jer imaše zavjet, zaplovi prema Siriji, a s njime i Priscila i Akvila. Stigoše u Efez, tu ih ostavi, a on uđe u sinagogu i stade raspravljati sa židovima. Oni ga zamole da ostanu duže vremena, ali on ne pristade nego se oprosti. Još ću se reče vratiti k vama bude li Božja volja. I otplovi iz Efeza. Kad stiže u Cezareju, uziđe pozdraviti crkvu, pa onda siđe u Antiohiju. Pavlovo treće misijsko putovanje Neko se vrijeme zadrža, pa onda ode i reda galacijskim područjem i frigijom utvrđujući sve učenike. Apolon u Efezu U to neki židov imenom Apolon, rodom Aleksandrijac, čovjek riječiti upućenu pisma, stiže u Efez. On bijaše upućenu put gospodnji, pa je vatrene duše govorio i naučavao pomno o Isusu, premda je znao samo za Ivanovo krštenje. Poče on tako smjelo govoriti u sinagogi. Čuše ga Priscila i Akvila, uzeše ga k sebi i pomnije mu izložiše put Božje. A kad je nakanio otići u Ahaju, ohrabriše ga braća i napisaše učenicima da ga prime. Kad je stigao onamo, uvelike je koristio vjernicima po milosti, jer je snažno pobijao židove javno pokazujući iz da Isus jest Krist. Djela apostolska 19 poglavlje Pavao u Efezu Ivanovci Dok je Apolon bio u Korintu, Pavao, pošto prođe gornje krajeve, dođe u Efez, nađe neke učenike pa ih upita. Jeste li primili duha svetoga kad ste povjerovali? Oni će mu, da ni čuli nismo da ima duh sveti. Nato će on, kako ste onda kršteni? Krštenjem Ivanovim. Odvrate oni. Nato će Pavao. Ivan je krstio krštenjem obračenja, govoreći narodu da vjeruje u onoga koji za njim dolazi, to jest u Isusa. Čuši to, krste se u ime gospodina Isusa, pa kad Pavao položi na njih ruke, dođe duh sveti na njih te stanu govoriti drugim jezicima i prorokovati. Bijaše u svemu dvanaestak muževa. Osnivanje crkve u Efezu Onda Pavao uđe u sinagogu te je tri mjeseca hrabro raspravljao i uvjeravao o kraljevstvu Božjem. Ali kako neki okorili i nepokorni, ocrnjivah ovaj put pred mnoštvom, odstupi od njih, odvoji učenike i danomice raspravljaše u školi nekog tirana. Trajalo je to dvije godine, tako da su svi azijski žitelji, židovi i grci, čuli riječ Božju. Skevini sinovi Bog je pak činio čudesa nesakidašnja po rukama Pavlovim, tako da bi na bolesnike stavljali rupce ili rublje s Pavlova tijela, pa bi s njih nestajalo bolesti i zli duhovi iz njih izlazili. Zato i neki židovi, zaklinjaoci potukači, pokušaše zazvati ime gospodina Isusa nad one koji imahu zle duhove. Govorili su, zaklinjem vas Isusom koga Pavao propovjeda. To činjaše sedam sinova nekog skeve židovskoga velikog svećenika. Zli im duh odvrati. Isusa poznajem i Pavla znam, ali tko ste vi? I čovjek u kome bijaše zli duh nasrnu na njih i nadjača ih, te oni goli i izranjeni pobjegoše iz one kuće. Doznaše to svi žitelji Efeški, židovi i grci, pa ih sve obuze strah te se stade veličati ime gospodina Isusa. Mnogi pak od onih koji su povjerovali Dolazili su ispovjedati i očitovati svoja dijela. I podosta onih koji su se bavili praznovjerjem, donosili su knjige i spaljivali ih pred svima. Procijeniše ih, te nađoše da vrijede 50.000 srebrnjaka. Tako se snagom gospodnjom riječ širila i jačala. Svršetak poslanja Pavlovi naumi Pošto se to ispuni, Naumi Pavao preko Makedonije i Ahaje otići u Jeruzalem te reče, pošto budem ondje, treba će da i Rim vidim. Onda posla u Makedoniju dvojicu svojih poslužitelja, Timoteja i Erasta, a on provede još neko vrijeme u Aziji. Pobuna u Efezu Nekako u ono doba nasta nemalena pobuna protiv ovog puta. Neki srebrar, imenom Demetrije, Izrađivao je srebrne hramiće Artemidine i namicao obrtnicima nemalu dobit. Skupi od njih i sve koji su se bavili takvim poslom te im reče. Ljudi, vi znate, u ovom je umjeću naše blagostanje. A vidite i čujete da je taj pavao ne samo u Efezu, nego gotovo i u svoj Aziji uvjerio i preokrenuo poveliko mnoštvo, govoreći da nema bogova rukama izvjeljanih. Tako prijeti opasnost ne samo da na zao glas dođe naše zanimanje, nego i to da se ništa neće držati do hrama velike božice Artemide, te će nestati veličanstva one koju štuje sva Azija i sav svijet. Čuvši to, razgnjeve se Papoviću. Velika je Artemida Efeška. Sav se gradu skomeša, jednodušno na hrupe u kazalište, vukući sa sobom Makedonce Gaja i Aristarha, suputnike Pavlove. Kad je Pavao htio međunarod, ne dopustiše mu učenici. Čak i neki azijarsi, njegovi prijatelji, poslaše k njemu i zamoliše da ne dolazi u kazalište. Jedni su izvikivali jedno, drugi, drugo, jer je skup bio uskomešan, te mnogi nisu ni znali zašto su se strčali. Neki svjetine uputiše nekoga Aleksandra, jer su ga židovi gurali naprijed. Aleksandar pak mahnu rukom i htjede se obraniti pred narodom. Ali kada doznaše da je židov, udarahu gotovo dva sata svi u jedan glas. Velika je Artemida Efeška. Onda tajnik umiri svjetinu pa reče. Efežani, tko to od ljudi ne zna da je grad Efez čuvar hrama Velike Artemide i kipa s neba palog? Budući dakle da je to neporecivo, valja da budete mirni, te ništa brzopleto ne činite. Doveli ste ove ljude, a nisu ni svetokradice, ni hulitelji naše božice. Ako pak Demetrije i njegovi obrtnici imaju protiv koga kakvu tužbu, sudovi se sastaju, a tu su i prokonzuli, neka se tuže. Ištete li pak što drugo, u zakonitu će se skupu riješiti. Ta izložemo se opasnosti da za ovo današnje budemo optuženi s pobune jer nema nikakva razloga kojim bismo mogli opravdati ovu strku. To rekavši, raspusti skup. Dijela apostolska 20. poglavlje Pavao u Makedoniji i Grčkoj Kad se sleže Metež, posla Pavao poučenike, ohrabri ih, pozdravi i otputovao u Makedoniju. Prešavši one krajeve, hrabreći braću besjedom nogom, dođe u Grčku i provede ondje tri mjeseca. Upravo kad je htio odploviti u Siriju, postaviše mu židovi zasjedu, odluči vratiti se preko Makedonije. Pratili su ga... Sopater Pirov, Berejac, Solunjani Aristarh i Sekund, Gaj Derbanin, Timotej i Azijci Tihik i Trofim. Oni odoše prije te nas dočekaše u Troadi. Mi pak, nakon dana beskvasnih kruhova, otplovi smo iz Filipa i nakon pet dana dođo smo k njima u Troadu, gdje proboravi smo sedam dana. Eutih oživljen u prvi dan tjedna, kad se je sabra smo lomiti kruh, Pavao im govoraše i kako je sutradan kani otputovati, probesjedi sve do ponoći. U gornjoj sobi gdje smo se sabrali bijaše dosta svjetiljaka. Na prozoru je sjedio neki mladić imenom Eutih. Kako je Pavao dulje govorio, u tone onu dubok san. S vladan snom pade s trećeg kata dolje. Digoše ga mrtva. Pavao siđe, nadnese se na dječaka, obujmi ga i reče. Ne uznemirujte se, duša je još u njemu. Zatim se pope, pa pošto razlomi kruh i blagova, dugo je još zborio sve do zore. Tad otputova. Od mladiće odveduše živa, neizmjerno utješeni. Istroade u milet. Mi pak pođo smo naprijed lađom, odplovi smo u as. Odande smo imali povesti Pavla, tako je odredio, kad se spremao poći pješice. Kad nam se u asu pridruži, uze smo ga i stigo smo u mitilenu. Odande odjedri smo sutradan i stigo smo nadomak hija. Preko sutra krenu smo u Sam, a idućeg dana stigo smo u milet. Jer Pavao je odlučio mi mojići Efez da se ne bi zadržao u Aziji. Žurio se da uzmogneli na dan pedesetnice bude u Jerusalemu oproštaj sefeškim starješinama u Miletu. Ipak iz Mileta posla u Efez po crkve. Kad stigoše reče im, vi znate kako sam se sve vrijeme, od prvoga dana kada stupih u Aziju, ponašao među vama. Služio sam gospodinu sa svom poniznošću, suzama i kušnjama, koje me zadesiše zbog besjeda židovskih. Ništa korisno nisam propustio navjestiti vam i naučiti vas, javno i po kućama. Upozoravao sam židove i grke da se obrate k Bogu i da vjeruju u gospodina našega Isusa. A sad evo, okovan duhom, idem u Jeruzalem. Što će me u njemu zadesiti ne znam, osim što mi duh sveti u svakom gradu jamči da me čekaju okovi i nevolje. Ali ni najmanje mi nije do života. Samo da dovršim trku svoju i službu koju primih od gospodina Isusa. Svjedočiti za evanđelje milosti Božje. I sad evo znam, nećete više vidjeti lica moga, svi vi posred kojih prođoh propovjedajući kraljestvo. Zato vam u ovaj dan današnji jamčim, čist sam od krvi sviju, jer nisam propustio navijestiti vam ništa od svega nauma Božjega. Pazite na sebe i na sve stado u kojem vas Duh Sveti postavi nadglednicima, da pasete crkvu Božju koju steče krvlju svojom. Ja znam da će nakon mog odlaska među vas uljesti vuci okrutni koji ne štede stada, a između vas će samih ustati ljudi koji će iskrivljavati nauk da bi odvukli učenike za sobom. Zato brite imajući na pameti da sam tri godine bez prestanka noću i danju suze lijevajući urazumljivao svakoga od vas. I sada vas povjeravam Bogu i riječi milosti njegove koja je kadra izgraditi vas i dati vam baštinu među svima posvećenima. Ni za čim srebrom, zlatom ili ruhom nisam hlepio. Sami znate, za potrebe moje i onih koji su sa mnom zasluživale su ove ruke. U svemu vam pokazah, tako se trudeći, treba se zauzimati za nemoćne i na pameti imati riječ gospodina Isusa, jer on reče, blaženije je davati nego primati. Kada to doreče, klekne, te se zajedno sa svima njima pomoli. Tad svi briznuše u veliki plač. Obisnuše Pavlo oko vrata i stadoše ga cjelivati, ražalošćeni nada sve riječi u kojim reče da više neće vidjeti lica njegova. Zatim ga ispratiše na lađu. Dijela apostolska 21. poglavlje Pavao sužan Kristov Evanđelje u Rimu Iz Mileta u Jeruzalem Pošto se otrgo smo od njih, zaplovismo. smo. Jedreći ravno, stigo smo na kos, a sutradan na rod, pa odande u pataru. Kad nađo smo lađu za Feniciju, popesmo se i otplovi smo. Kad bi ja na pomol Cipru, ostavi smo ga slijeva jedreći prema Siriji. Pristado smo u tiru, jer je ondje lađa imala iskrcati tovar. Pronađo smo učenike i ostado smo ovdje sedam dana. Oni po duhu nagovarahu Pavla da ne ulazi u Jeruzalem, ali kad nam istekoše dani, ipak otputova smo. Ispratiše nas svi, sa ženama i djecom, do izvan grada. Na žalu kleko smo i pomoli smo se. Pozdravimo se, popesmo se na lađu, a oni se vratiše kući. Tako dovrši smo plovidbu. Iz Tira stigo smo u Ptolemaidu. Pozdravili smo braću i ostali jedan dan u njih. Sutradan od putova smo i stigo smo u Cezareju. Uđe smo u kuću Filipa Evanđelista, jednoga od sedmorice, i ostado smo kod njega. On je imao četiri kćeri djevice koje su prorokovale. Kako smo se zadržali mnogo dana, siđe iz Judeje neki prorok imenom Agab, dođe k nama, uze Pavlov pojas, sve za sebi noge i ruke te reče. Ovo govori duh sveti, čovjeka čiji je ovo pojas, Ovako će svezati židovi u Jeruzalemu i predati u ruke pogana. Kada smo to čuli, stado smo mi i mještani zaklinjati Pavla da ne ulazi u Jeruzalem. Na to on odvrati, što plačete i parate mi srce, da spreman sam ne samo biti svezan, nego i umrijeti u Jeruzalemu za ime gospodina Isusa. A kako se nije dao nagovoriti, u šutje smo rekavši, gospodnja budi volja. Pavao u Jeruzalemu nakon tih dana spremi smo se i uzađu smo u Jeruzalem. S nama pođoše i učenici iz Cezareje, pa nas odveduše k nekom mnasonu Cipraninu, starom učeniku, da u njega odsjednemo. Kad stigo smo u Jeruzalem primiše nas braća radosno. Sutradan ode Pavao zajedno s nama k Jakovu. Nađoše se ondje i sve starješine. Pošto ih pozdravi, stade im potanko izlagati što učini Bog među poganima po njegovoj službi. Pošto su ga oni poslušali, dadoše slavu Bogu, pa mu rekoše: Vidiš, brate, deseci su tisuća Židova povjerovali i svi su revnitelji zakona. A o tebi im je dojavljeno da sve Židove koji su među poganima upućuješ na otpad od Mojsija, učeći ih da ne obrezuju djecu i ne žive po običajima. Što dakle? Čuče svakako da si došao. Učini stoga što ti kažem. U nas su četiri čovjeka koji imaju zavjet njih uzmi, s njima se zajedno posveti, plati za njih da se ošišaju, pa će svi spoznati da nema ništa od onoga što im je o tebi dojavljeno, nego da si i ti na pravu putu i da obslužuješ zakon. A što se tiče pogana koji povjerovaše, poslali smo što odluči smo, da se klone mesa i idolima, krvi udavljenoga i bludništva. Nato Pavao uze one ljude, sutradan se s njima zajedno posveti, uđe u hram, oglasi svršetak dana posvećenja nakon kojih će se za svakoga od njih primijeti prinos. Pavao u tamnici Kad se upravo navršavalo tih sedam dana, neki ga židovi iz Azije opaze u hramu, uzbune sav narod pa podignu na nje ruke vičući. Izraelci, u pomoć! Evo čovjeka koji sve posvuda poučava protiv naroda, zakona i ovoga mjesta – pa još i Grke uveo u hram i oskvrnuo ovo sveto mjesto. Jer prije su s njime u gradu vidjeli trofima Efežanina i mislili da je Pavao njega uveo u hram. Sav se gradu skomeša, nasta strka naroda, pograbe Pavla i odvuku ga izvan hrama, pa odmah pozatvaraju vrata. Dok su mu o glavi radili, dođe do tisućnika čete glas da se sav Jeruzalem uzavreo. On odmah uze vojnike i satnike pa otrča dolje k njima. On ipak, kako ugledaše tisućnika i vojnike, prestadoše udarati Pavla. Onda se tisućnik približi, uhvati ga, zapovjedi da ga okuju dvojim verigama, pa stade ispitivati tko je i što je učinio. Iz svjetine su jedni izvikivali ovo, drugi ono. Kako zbog graje nije mogao saznati ništa pouzdano, zapovjedi da se odvede u vojernu. Kad se Pavao pojavi na stubama, morali su ga vojnici nositi zbog silovitosti svjetine, jer mnoštvo je naroda išlo za njima i vikalo, smakni ga. Pavlova obrana Upravo na ulazu u Vojernu reče Pavao tisučniku. Smijem li nešto reći? On ga upita. Zar znaš grčki? Ti dakle nisi onaj egipčanin koji je prije nekoliko dana pobunio i u pustinju odveo one četiri tisuće bodežara? Pavao odvrati, ja sam židov i starza Cilicijskoga, građanin grada znamenitoga. Molim te, dopusti mi progovoriti narodu. Kad mu on dopusti, Pavao stojeći na stubama mahnu rukom narodu, pa kad nasta velika tišina, prozbori hebrejskim jezikom. Dijela apostolska 22. poglavlje Braćo i oci, poslušajte što ću vam sad u svoju obranu reći. Kad čuše da im govori hebrejskim jezikom, još većma utihnuše. On nastavi. Ja sam židov, rođen u Tarzu Ciliciskom, ali odrastao u ovom gradu, do nogu Gamalijelovih odgojen točno po zakonu. Bija hrevnitelj Boži, kao što ste svi vi još danas. Ovaj sam put na smrt progonio, u okove bacao i predavao u tamnice muževe i žene kako mi to može posvjedočiti i veliki svećenik i sve Od njih sam i pisma dobio za braću u Damasku, pa se zaputio da i one ondje okovane dovede mu Jeruzalem da se kazne. Pavao o svom obraćenju Dok sam tako putovao i približavao se Damasku, s neba me oko podneva iznena da obasija svjetlost velika. Sruših se na tlo i začuh glas što mi govoraše. Savle, savle, zašto me progoniš? Ja odgovorih, tko si gospodine? Reče mi, ja sam Isus Nazarečanin koga ti progoniš. Oni koji bi jahu sa mnom svjetlost doduše primijetiše, ali ne čuše glasa onoga koji mi govoraše. Rekoh na to, što mi je činiti gospodine? Gospodin će mi, ustani, pođi u Damask i ondje će ti se reći što ti je određeno učiniti. Kako od sjaja one svjetlosti obnevidjeh, pratioci me povedoše za ruku te stigo u Damask. Neki Ananija, čovjek po zakonu pobožan i na dobru glasu u židova ondje nastanjenih, dođe k meni, pristupi mi i reče. Savle, brate, progledaj. Ja se u taj čas zagleda hunj. A on će. Bog otaca naših predodredite da upoznaš volju njegovu, da vidiš pravednika i čuješ glas iz usta njegovih, jer bit ćeš mu pred svim ljudima svjedokom onoga što si vidio i čuo. I što sad okljevaš? Ustani, krsti se i operi grijehe svoje, prizivljući ime njegovo. Pošto se vratih u Jeruzalem, dok sam se jednom molio u hramu, padoh u zanos i vidjeh gospodina gdje mi govori, pohiti žurno izađi iz Jeruzalema, jer neće primiti tvoga svjedočanstva o meni. Ja rekoh, Gospodine, oni znaju da sam ja u tamnice bacao i bičevao po sinagogama one koji vjeruju u te. I dok se proljevala krv Stjepana svjedoka tvoga, i ja sam ondje stajao i odobravao te čuvao haljine onih koji ga ubijahu. Na to mi reče, pođi, jer ću te poslati dalekog poganima. Pavao, rimski građanin Slušali su ga sve do te riječi, a tada podigoše glas. Ukloni takva sa zemlje, nije pravo da živi. Kako oni stadoše bučiti, odbacivati haljine i vitlati prašinu u zrak, zapovjedi tisućnik da Pavla uvedu u vojarnu, pa odredi da ga bičevima ispitaju kako bi doznao zašto tako viču protiv njega. Kad ga remenjem rastegoše, reče on nazočnom satniku, rimskog građanina i još neosuđena smijete bičevati. Kad je to čuo satnik, priđe tisućniku i dojavi mu što si to nakanio ovaj je čovjek rimljanin tisućnik tada priđe pavlu pa mu reče reci mi jesi li rimljanin on odvrati da tisućnik dometnu ja stekoh to građanstvo za skupe novce pavao na to reče ja sam se pak s njim i rodio brže stoga odstupe od njega oni koji su ga imali ispitivati i tisućnik se preplaši kad sazna da je pavao rimljanin a on ga bijaše okovao. Pavao pred vijećem. Sutradan pak, kad je htio točno saznati za što ga židovi optužuju, odriješi ga pa zapovjedi da se sastanu veliki svečenici i sve vijeće, te privede Pavla i postavi ga pred njih. Dijela apostolska. 23. poglavlje. Pavao uprije pogledu vijeće i reče. Braćo, ja sam po sve mirne savjesti živio pred Bogom sve do dana današnjega. Na to veliki svećenik Kananija naredi onima što stajahu u da ga udare po ustima. Onda mu Pavao reče, udari će Bog tebe, zide objeljeni. Ti li sjediš da me po zakonu sudiš, a protuzakonito zapovjedaš da me biju? Oni što su ondje stajali rekoše na to, zar velikog svećenika Božjega da pogržuješ? Pavao odvrati, nisam znao braću da je veliki svećenik, da pisano je, glavara naroda svoga ne proklinji. Pavao je znao da su oni dijelom saduceji, a dijelom farizeji, pa povika u vijeću, braćo, ja sam farizej, sin farizeja, sudi mi se zbog nade, uskrsnuća mrtvih. Tek što je on to rekao, nasta razmirica između farizeja i saduceja i mnoštvo se razdijeli jer saduceji vele da nema uskrsnuća ni anđela ni duha, a farizeji sve to priznaju. Nasta velika graja te usta doše neki pismoznanci farizejske stranke i zaoštre boj govoreći, ništa zlo ne nalazimo na tom čovjeku. A što ako mu je duh govorio ili anđeo? Kad razmirica posta još većom, poboja se tisućnik da Pavla ne rastrgaju pa zapovjedi da vojska siđe, otme ga ispred njih i povede u vojarnu iduće noći, pristupi mu gospodin i reče. Hrabro samo, jer kao što si zame svjedočio u Jeruzalemu, tako treba da i u Rimu posvjedočiš. Urota protiv Pavla Kad osvanu dan skovaše židovi urotu i zakleše se da neće ni jesti ni piti dok ne ubiju Pavla. Bilo je više od četrdeset onih koji su skovali tu zavjeru. Oni odu velikim svećenicima i starješinama pa reknu Zakletvom se zakle smo ništa ne okusiti dok ne ubijemo Pavla. Stoga vi sada zajedno s vijećem predočite tisućniku, neka vam ga dovede kao da kanite točnije razaznati njegov slučaj. A mi smo spremni pogubiti ga prije nego li se i približi. Ali sin Pavlove sestre doću za zavjeru, približi se i uđe u vojernu dojaviti Pavlu. Pavao pak pozove jednog satnika i reče mu ovog mladića odvede k tisučniku, ima mu nešto dojaviti. On ga uze, odvede k tisučniku i reče mu. Uznik me Pavao pozva i zaiska da ovog mladića privedem k tebi, ima ti nešto reći. Tisučnik ga prihvati za ruku, povede nasamo pa ga upita. Što mi imaš dojaviti? Židovi su se, reče on, dogovorili da te zamole da im sutra Pavla dovedeš u vijeće, kao da se kane točnije raspitati o njemu ne vjerujem. U zasjedi ga čeka više od četrdeset onih koji se zakleše da neće jesti ni piti dok ga ne smaknu. Već su spremni, samo čekaju tvoju privolu. Tisučnik onda otpusti mladiće i zapovjedi mu, nikomu ne kazuj da si mi to dojavio. Pred Felixom u Cezareji. Zatim dozva dva satnika i reče im, pripravite 200 vojnika, sedamdeset konjanika i 200 strijelaca, da nakon treće noćne ure pođu u Cezareju. Neka se pripravi živina na koju će se posaditi Pavao te živ i zdrav dovesti ku upravitelju Feliksu. Napisa i pismo ovoga sadržaja. Klaudi Elizija vrlom upravitelju Feliksu pozdrav. Ovoga čovjeka židovi uhvatiše i tek što ga ne smakoše kad bi svojskom pritrčah i istrgohim ga kada doznah da je rimljanin. Htjedoh saznati za što ga okrivljuju, pa ga dovedoh u njihovo vijeće. Utvrdih da ga okrivljuju za nešto prijeporno u njihovu zakonu i da nema nikakve krivnje kojom bi zaslužio smrt ili okove. Kad mi pak dojaviše da su protiv njega skovali zavjeru, poslah ga k tebi, a tužitelje uputih neka se tebi obrate protiv njega. Vojnici dakle po primljenoj naredbi uzeše Pavla i odvedoše ga noću u antipatridu. Sutradan ostave konjenike da s njime pođu dalje, a oni se vratiše u vojernu. Kad konjenici stigoše u Cezareju, uručiše upravitelju pismo i privedoše mu Pavla. Pošto upravitelj pročita pismo, zapita iz koje pokrajine. Kad sazna da ih cilicije, saslušat ću te reče, kad pristignu i tužitelji tvoji. Onda zapovjedi čuvati ga u dvoru Herodovu. Dijela apostolska 24. poglavlje Rasprava pred Felixom. Nakon pet dana siđe veliki svećenik Ananija s nekim stariješinama i odvjetnikom, nekim tertulom, te iznješe upravitelju tužbu protiv Pavla. Pošto dozvaše Pavla, poče ga tertul optuživati. Veliki mir što ga po tebi, vrli Felix, uživamo i boljitak što tvojom providnošću narodu ovom nastaje, u svemu i posuda primamo sa svom zahvalnošću. Ali, da ti dulje ne dodijavam, molim te da nas u svojoj blagonaklonosti ukratko poslušaš. Utvrdi smo da je ovaj čovjek kuga, da pokreće bune među svim židovima po svijetu, da je kolovođa nazaretske sljedbe, da je čak i hram pokušao skvrnuti pa ga uhiti smo. Od njega, ako ga o svemu tom ispitaš, možeš saznati za što ga mi optužujemo. Podržaše ga i židovi tvrdeći da je tako. Pavlova obrana na to Pavao odvrati pošto mu upravitelj Kimnu da govori. Kako znam da si već mnogo godina sudac narodu ovomu, mirne se duše branim. Da možeš se osvjedočiti da nema više od dvanaest dana otkad kad u Jeruzalem da se poklonim. A nisu me našli ni u hramu da s kim raspravljam ili bunu podižem, ni u sinagogama ni po gradu. I ne mogu ti dokazati ono za što me sada optužuju. Jamčim ti naprotiv ovo, Putom koji nazivaju sljedbom služim otačkom Bogu vjerujući u sve što je u zakonu i u prorocima napisano, uzdajući se u Boga da će uskrsnuti pravednici i nepravednici, što oni ih sami očekuju. Zato se ja trudim uvijek imati savjest besprijekornu pred Bogom i pred ljudima. Nakon više godina dođoh da donese milostinju za svoj narod i prinose. Dok sam ih prinosio, nađoše me posvećena u hramu, a ne sa svjetinom ni u metežu. Ali neki židovi iz Azije, da, trebalo bi da se oni pojave pred tobom i optuže me ako što imaju protiv mene. Ili neka ovi sami kažu, koji su zločin na meni našli kad sam stajao pred vijećem, osim možda one jedne riječi koju doviknuh među njima stojeći. Zbog uskrsnuća mrtvih sudi mi se danas pred vama. Pavlovo cezarejsko suženstvo Nato Felix, koji je točno znao sve o ovom putu, odgodi njihovu parnicu rekavši Kada dođe tisućni Lizija, riješit ću vaš spor. Satniku pak naredi da se Pavao čuva, ali da uživa olakšice i da se nikomu od njegovih ne brani posluživati ga. Nakon nekoliko dana stigne i Felix sa svojom ženom Druzilom, koja bijaše židovka, posla po Pavla i posluša ga o vjeri u Isusa Krista. Kad Pavao stade raspravljati o pravednosti, uzdržljivosti i budućem sudu, Felix uplašen reče Zasad idi, a kad nađem vremena pozvaću te. Ujedno se nadao da će mu Pavao dati novaca. Zato ga je češće pozivao i s njim razgovarao. Nakon dvije godine dobi Felix za nasljednika porcija festa. Hoteći ugoditi židovima, ostavi Felix Pavla u okovima. Dijela apostolska 25. poglavlje Pavao se priziva na cara. Fest dakle tri dana nakon dolaska u provinciju uziđe iz Cezareje u Jeruzalem. Veliki mu svećenici i prvaci židovski izniješe tužbu protiv Pavla, te ga zaklinjahu, ištući milost protiv Pavla, da ga pošalje u Jeruzalem, jer spremali su zasjedu da ga putom smaknu. Ali Fest odvrati kako Pavao treba da ostane zatvoren u Cezareji, a i onda će uskoro onamo ovlašteni dakle među vama reče, neka sa mnom siđu, pa ako na tom čovjeku ima krivnje, neka ga tuže. Pošto se u njih zadrži najviše osam ili deset dana, siđe u Cezareju. Sutradan sjede na sudačku stolicu i zapovjedi da se dovede Pavao. Kad se on pojavi, okružiše ga židovi koji su sišli iz Jeruzalema i iznješe protiv njega mnoge i teške optužbe, kojih ne mogahu dokazati. Pavao se branio ničim se nisam ogriješio ni o židovski zakon, ni o hran, ni o cara. Nato, fest, hoteći ugoditi židovima, odvrati Pavlu. Hoćeš li u Jeruzalem da ti se ondje za to sudi predamnom? A Pavao će. Stojim pred sudom carevim, gdje treba da mi se sudi. Židovima ništa ne skrivih, kao što i ti veoma dobro znaš. Ako sam pak doista što skrivio i učinio štogod što zavrijeđuje smrt, ne izmičem smrti ako li pak ne stoji ono za što me ovi tuže, nitko me ne može njima izručiti. Na cara se prizivljem. Tada se fest posavjetova svijećem pa odgovori. Na cara si se prizvao, pred cara će šići. Pavao pred kraljem Agripom. Nekoliko dana poslije dođu kralja Agripa i Berenika u Cezareju da pozdrave festa. Kako se ondje zadržaše nekoliko dana, izloži fest kralju to Pavlu. Ima neki čovjek, reče, što ga je Felix ostavio uznikom. Kad bijah u Jeruzalemu, iznješe veliki svećenici i starješine protiv njega tužbu i zatražiše osudu. Odgovorih im da u Rimljana nije običaj izručivati kojega čovjeka, prije nego li se optužen, suoči s tužiteljima i dobije prigodu da se brani od optužbe. Pošto zajedno dođo smo ovamo, bez ikakva odgađanja sjedoh ja sutradan na sudačku stolicu, i zapovjedih dovesti toga čovjeka. Tužitelji ga okružiše, ali ne iznješe tužbe ni za jednu od zlodjela koja sam ja naslučivao, nego su protiv njega imali nešto prijeporno o svojoj vjeri i o nekom Isusu koji je umro, a Pavo otvrdi da je živ. Ne snalazeći se u takvoj raspravi, upitah bi li htio u Jeruzalem da mu se ondje zato sudi. Budući da se Pavao prizivom podložio presudi njegova veličanstva, Zapovjedi ih da ga čuvaju do ga ne pošaljem caru. Nato će Agripa festu, htio bih ja čuti toga čovjeka. Sutra ćeš ga, reče čuti. Sutradan dakle, dođu Agripa i Berenika s velikim sjajem, te uđu u dvoranu zajedno s tisućnicima i najuglednijim gradskim muževima. Kad na zapovjed festovu dovedu Pavla, reče fest: Agripa kralju, i vi svi ovdje s nama nazočni. Gledajte ovoga čovjeka. Zbog njega me sav narod židovski salijetao i u Jeruzalemu i ovdje, vičući da on ne smije više živjeti. Ali ja nađoh da nije učinio ništa čime bi zaslužio smrt, pa kad se on sam prizvao na njegovo veličanstvo, odluših poslati mu ga. Ja nemam ništa pouzdano o njemu napisati gospodaru, zato ga izvedoh pred vas, će predate kralju Agripa, da bih nakon ove istrage imao što napisati čini mi se doista besmislenim poslati uznika, a ne naznačiti optužbu protiv njega. Dijela apostolska. 26. poglavlje. Pavao se brani pred Agripom. Na to Agripa reče Pavlu. Dopuštati se o sebi govoriti. Pavao ispruži ruku i stade se braniti. Smatram se sretnim što se u svemu za što me židovi optužuju mogu evo danas braniti pretobom kralju Agripa jer ti najbolje poznaješ židovske običaje i zadjevice. Zato me, molim, velikodušno poslušaj. Dakle, život moj od najranije mladosti proveden u narodu mojem, u Jeruzalemu, znaju svi židovi. Poznaju me odavna te mogu, ako samo hoće, svjedočiti da sam po najstrožoj sljedbi naše vjere živio kao farizej. I sada stojim pred sudom zbog nade u obećanje koje Bog dade ocima našim i kojemu se dovinuti nada dvanest plemena naših, svesrdno noću i danju služeći Bogu. Za tu me nadu, kralju, tuže židovi. Zašto nevjerojatnim smatrate da Bog mrtve uskrisuje? Pa ja sam nekod smatrao da mi se svim silama boriti protiv imena Isusa Nazarećanina. To sam i činio u Jeruzalemu. Mnoge sam svete, pošto od velikih svećenika dobih punomoć, u tamnice zatvorio dao svoj glas kad su ih ubijali i po svim ih sinagogama često mučenjem prisiljavao psovati i prekomjerno bijesa na njih progonio sam ih čak i u tuđim gradovima. Pavao o svom obraćenju Radi toga pođoh u Damask s punomoći i ovlaštenjem velikih svećenika, kad li u pol bijela dana na putu vidjeh kralju, kako s neba svjetlost od sunca sjajnija obasja mene i moje suputnike pošto popada smo na zemlju, začuh glas što mi govoraše hebrejskim jezikom, Savle, Savle, zašto me progoniš? Teško ti se protiv ostana pračakati. Ja odvratih, tko si gospodine? Gospodin će mi, ja sam Isus, koga ti progoniš. Nego ustani na noge se, jer zato ti se ukazah da te postavim za poslužitelja i svjedoka onoga što si vidio, i što ću ti pokazati. Izbavit ću te od naroda i od pogana kojima te šaljem. Da im otvoriš oči pa se obrate od tanek svjetlosti, od vlasti sotonine k Bogu, te povjeri u mene prime oproštenje grijeha i baštinu među posvećenima. Otada, kralju Agripa, ne bijah neposlušan nebeskom viđenju, nego najprije onima u Damasku pa onda i u Jeruzalemu u svoj zemlji židovskoj i poganima navješćivah da se pokaju i obrate k Bogu i čine dijela dostojna obračanja. Zbog toga me židovi uhvatiše u hramu i pokušaše ubiti. Ali s pomoću Božjom, sve do dana današnjega svjedočim, evo, malu i veliku, ne govoreći ništa osim onoga što proroci govorahu i moj je da se ima zbiti, da će Krist trpjeti i da će On, prvo uskrsli od mrtvih, svjetlos navješćivati narodu i poganima. Festov i Agripin prosvjed. Dok se on tako branio, fest će mu u sav glas. Mahnitaš, Pavle, veliko ti znanje mozgom zavrnulo. Ne mahnitam, veli feste, odvrati Pavao, nego riječi istine i razbora kazujem. Ta znade za to kralj komu s pouzdanjem govorim, ništa mu o toga uvjeren sam nije nepoznato, jer nije se to dogodilo u kakvu zakutku. Vjeruješ li kralju Agripa prorocima? Znam da vjeruješ. Agripa će Pavlu. Zamalo pa me uvjerite kršćaninom postah. Pavao pak, dao Bog te i za malo i za mnogo, ne samo ti, nego i svi koji me danas slušaju, postali ovakvima kakav sam ja, osim ovih okova. Na to usta kralj, upravitelj, Berenika i oni koji su s njima zasjedali. Udaljujući se govorili su među sobom, ovaj čovjek ne čini ništa čime bi zaslužio smrt ili okove. Agripa pak reče festu, ovaj bi čovjek mogao biti pušten da se nije prizvao na cara. Dijela apostolska, 27. poglavlje. Prema Rimu. Kad je odlučeno da odjedrimo u Italiju, predadoše i Pavla i neke druge uznike satniku carske čete imenom Juliju. Popesmo se na neku adramitsku lađu koja je imala ploviti u azijska mjesta pa odplovismo. S nama je bio Aristarh Makedonac, Solunjanin. Sutradan doplovismo u Sidon. Julije, koji je s Pavlom čovječno postupao, dopusti mu počik prijateljima da se pobrinu za nj. Odande smo odplovili, jedrili u Cipar, jer su nam vjetrovi bili protivni, pa preplovili more, dužici Licije i Pamfilije i stigli u miru Licisku. Ondje satnik nađe neku Aleksandrijsku lađu za Italiju i ukrca na snanju. Više smo dana plovili sporo i jedva doprli do knida. Kako nam vjetar ne dade pristati, doplovi smo pod kretu kod Salmone, pa jedva jedvice ploveći u zanju stigo smo na neko mjesto zvano Dobra pristaništa, blizu kojega je grad Laseja. Oluja i brodolom kad je nakon duljeg vremena plovidba već postala pogibeljna, jer je post već bio izminuo, opominjaše Pavao. Ljudi, govorio im je, vidim da će plovidba biti nezgodna i na veliku štetu ne samo za tovar i lađu, nego i za naše živote. Ali je satnik više vjerovao kormilaru i brodovlasniku nego li Pavlovim riječima. A kako Luka nije bila prikladna za zimovanje, većina je predlagala da odan da otplove ne bili kako doprli do kretske luke Feniksa, što gleda prema jugozapadu i sjeverozapadu, pa ondje prezimili. U to duhne blagi južnjak i oni, misleći da bi mogli ostvariti naum, digoše sidro i zaploviše tik uz kretu. Ali nedugo zatim razbjesni se žestok vjetra zvan sjeveroistočnjak. Zahvati lađu, te mu nije mogla odoljeti, pa se prepusti smo da nas nosi prolazeći ispod nekog otočića zvanog kauda, jedva uspje smo dohvatiti čamac. Podigoše ga, pa upotrijebiše snast da potpašu lađu. Bojeći se pak da se ne nasuču u sirti, spustiše prvenjaču. Tako ih je nosilo. Budući da nas je oluja silovito udarala, sutradan se riješiše tovara, a treći dan svojim rukama izbaciše brodsku opremu. Kako se pak više dana nije pomaljalo ni sunce, ni zvijezde, a oluja bjesnjela nemalena. Bila je već propala svaka nada da ćemo se spasiti. Nijelo se već dugo nije. Onda ustapavao posred njih i reče: Trebalo je ljudi poslušati me, ne se otiskivati od krete i izbjeći ovu nepogodu i štetu. Sada vas pak opominjem. Razvedrite se, jer ni živa duša između vas neće stradati nego samo lađa. Noćas mi se ukaza anđeo Boga čiji sam i komu služim te reče. Ne boj se, Pavle, pred cara ti je stati i evo Bog ti daruje sve koji plove s tobom. Zato razvedrite se, ljudi. Vjerujem Bogu, bit će kako mi je rečeno. Ali treba da se nasučemo na neki otok. Bijaše već četrnaesta noć što smo bili tamo amo gonjeni po Jadranu, kad oko ponoći naslutiše mornari da im se primiče neka zemlja. Bacivši olovnicu, nađoše dvadeset hvati dubine. Malo poslije baciše opet i nađoše ih petnaest. Kako se bojahu da ne naletimo na grebene, baciše skrme četiri sidra iščekujući da se razdani. Kad su mornari bili naumili uteći iz lađe i počeli spuštati čamac u more pod izlikom da spramca kane spustiti sidra, reče Pavao satniku i vojnicima. Ako ovi ne ostanu na lađi, vi se spasiti ne možete. Na to vojnici presjekoše užat čamca i pustiše da padne. Do predsvanuće nutkao je pavao sve da uzmu hrane. Četrnaest je dan dana sreće što bez jela čekate, ništa ne okusivši. Stoga vas molim, založite nešto, jer to je za vaš spas. Da nikome od vas ni blas z glave neće propasti. Rekavši to, uze kruh. Pred svima zahvali Bogu, razlomi i stade jesti. Svi se razvedre, te i oni uzmu hrane. A svih nas je u lađu bilo 276 duša. Jednom nasićeni stanu rasterećivati lađu, bacajući žito u more. Kad osvanu, mornari ne prepoznaše zemlje. Razabraše neki zaljev ravne obale, pa odluče, bude li moguće, unj zavesti lađu. Odriješe sidra i ostave ih u moru istodobno popuste i spone kormila, razapnu prvenjaču prema vjetru pa udare kobali, ali naletješe na pličak i nasukaše brod. Pramac, nasađen, osta nepomičan, a krmu razdiraše žestina valova. Tada vojnici naumiše poubijati sužnje da ne bi koji isplivao i pobjegao, ali im satnik, hoteći spasiti Pavla, omete na um. Zapovijedi da oni koji znaju plivati najprvi poskaču i izađu na kraj, a ostali će tko na daskama, tko na olupinama lađe. Tako svi živi i zdravi prispješe na kopno. Dijela apostolska 28. poglavlje Pavao na Malti Jednom spašeni dozna smo da se otok zove Malta. Urođenici nam iskazivahu nesvakidašnje čovjekoljublje zapališe krijes i okupiše nas oko njega, jer je počela kiša i bilo zima. Pavao nakupi naramak granja i baci na krijes kad li zbog vrućine izađe zmija i pripije mu se za ruku. Kad su urođenici vidjeli gdje mu životinja visi o ruci, govorili su među sobom, Ova je čovjek zacijelo ubojica, umakao je moru i pravda mu ne da živjeti. Ali on otrese životinju u vatru i ne bi mu ništa a oni očekivahu da će oteći i umah se srušiti mrtav. Pošto su dugo čekali i vidjeli da mu se ništa neobično nije dogodilo, promijeniše mišljenje, te stadoše govoriti da je Bog. U okolici onoga mjesta bilo je imanje prvaka otoka imenom Publija. On nas je primio i tri dana uljudno gostio. A Publijeva je oca uhvatila ognjica i srdobolja pa je ležao. Pavao uđe k njemu, pomoli se, Stavi na nje ruke i izliječi ga. Nakon toga su dolazili i drugi koji na otoku bijahu bolesni, te ozdravljali. Oni nas mnogim počastima počastiše i na odlasku nam priskrbiše što je potrebno. Od Malte do Rima Nakon tri mjeseca od plovi smo Aleksandrijskom mlađom koja je prezimila na otoku, imala za znak dio skure. Do smo u Sirakuzu i ostado smo ondje tri dana. Odande ploveći uz obalu stigo smo u regiji. Sutradan okrenu južnjak, te za dva dana stigo smo u puteole. Ondje nađo smo braću koja nas zamoliše da ostanemo u njih sedam dana. Tako stigo smo u Rim. Kada su tamošnja braća čula za nas, iziđoše nam ususret do Apijeva trga i tri ugostionica. Kad ih Pavao ugleda, zahvali Bogu i ohrabri se a kad uđo smo u Rim, Pavlu su dopustili stanovati zasebno, zajedno s vojnikom koji ga je čuvao. Pavao i rimski židovi Nakon tri dana sazva on židovske prvake. Kad se sabraše, reče im, ja, braćo, ne učinih ništa protiv naroda ni običaja otačkih, a ipak me okovana u Jeruzalemu predadoše u ruke Rimljana. Oni me nakon istrage htjedoše pustiti, jer nije na meni bilo ništa čime bih bio zaslužio smrt. Kako se židovi tome opriješe, bio sam prisiljen prizvati se na cara. Ne dakle stoga što bih imao bilo za što tužiti svoj narod. Stoga, dakle, razloga zamolih vidjeti vas i obratiti vam se, jer zbog nade Izraelove nosim ove verige. Oni mu odvrate, mi o tebi nismo primili nikakva pisma iz Judeje, niti nam je tko od pristigle braće o tebi što zlo javio ili rekao, nego htjeli bismo o tebe čuti što misliš, jer o toj slijedbi znamo samo da joj se posvuda proturječi. Od židova k poganima Na to rekoše dan pa dođuše mnogi k njemu u stan. Izlagao im je i svjedočio o kraljevstvu Božjem, te ih od jutra do večeri iz Mojsijeva zakona i proroka uvjeravao o Isusu i jedne uvjeriše njegove riječi, a drugi nisu vjerovali. Neslužni tako među sobom, stadoše se razilaziti kad li im Pavao reče još jednu riječ. Lijepo duh sveti po Izaji i proroku reče ocima vašim. Idi k tomu narodu i reci mu. Slušat ćete slušati i nećete razumjeti. Gledat ćete gledati i nećete vidjeti. Jer usalilo se srce naroda ovoga uši začepiše, oči zatvoriše, da očima ne vide, ušima ne čuju, srcem ne razumiju, te se ne obrate, pa ih iznječim. Neka vam je dakle svima znano, poganima je poslano ovo spasanje Božje. Oni će poslušati. Zaključak Pavao osta pune dvije godine u svom unemljenom stanu, gdje je primao sve koji su dolazili k njemu, propovjedao kraljevstvo Božje, i naučavao o Gospodinu Isusu Kristu sa svom slobodom nesmetana.